u našoj redovnoj rubrici kojem otvaramo točku na tjedan nedjeljom i komentiramo događaje koji su obilježili tjedan za nama. Danas ćemo prednost dati vanjsko-političkim temama. Tjedan je naime obilježen intenzivnom eskalacijom sukoba na Bliskom istoku, napadom Izraela na Libanon i Irana na Izrael i noća su odjekivale eksplozije izraelskih bombi u predgrađu Beruta. Na repertuaru imamo i novu svađu predsjednika i premijera oko sudjelovanja hrvatskih vojnika u NATO-ovim aktivnostima vezanim za Ukrajinu. U studiju pozdravljam Ivanu Dragičević i Marka Stričevića, naše istaknute vanjsko-političke reportere i urednike. Ivana je kolegica sa N1, Marko s Nove TV. Dobar dan, dobro jutro, dobrodošli. Hvala ti na pozivu. Prije svega prokomentirat ćemo ipak ovu katastrofu koja je pogodila Bosnu i Hercegovinu u noći sa četvrtka na petak, dakle stravične bujične poplave uslijed obilne kiše, a čini se i nekih ljudskih faktora uzrokovala su proklizivanje i kuća, ali nažalost i odnijela ljudske živote. Pogledat ćemo priču. Mjesto kojeg više praktički nema. Donja Jablanica sravnjena je sa zemljom. Katastrofalne posljedice najbolje prikazuju kadrovi snimljeni iz zraka. Kako se sad ću? Kako se osjećati četvore zgub? Nemaš nikoga, to mi je kuća skroz sušena, tu nema niko. Niko. Šta da vam priča? Sve su službe na terenu. Nakon što se voda malo povukla, bagerima se otkopavaju nanosi blata i mulja i traga se za nestalima. Koliko ih je, još se ne zna. Ni brojka poginulih još nije konačna. Došla sam ovdje da čuvam sestru. Nije ni ona dobra i ona nije sposobna. Mi smo legle, nismo ništa znala, ništa nikako. Ja sam čula kad je nešto oko dobro onako, hajde, ako nije znala šta je, nikako je, jele. Nismo znala dok nije ovako ona došla tu. Kažem, ja pošla do gore kod brata ovoga, što su mi sad tu poginuli brat, sestra, nevjeste dvije i brat i bratići. Sad su tu poginuli, nema nikoga tu, ja sam ostavio sin jedan. Oni do kojih se moglo doći evakuirani su. U šoku prepričavaju kako ih je vodeni val zatekao na spavanju. Faktički na spavanju i tada čuo sam dozivanje nekih žena, plaću, pomoć, ljudi, tako, eto. Onda u mene ovdje skupila su ovo omladne i momci odšli stvarno tamo čitav dan su bili, spašavali što se da spasiti sad. Katastrofa stvarno. Tamo čujem huči toliko, kuda su se sva brda prema nama okrenula. I tamo onaj, čujem vrizkove. Jedno možda malo par minuta i tišina. Sad sam rekla, jer tamo je sve mrtvo. Do Jablanice mogu stići samo hitne službe i organizirani volonteri. Za sve ostale promet je zabranjen kako se ne bi otežavalo spašavanje, a svi žele pomoći. A same scene koje su nas uživo dočekali na mjestu gdje sve to dogodilo su najmanju ruku prestrašne. Ja, jučer smo bili u Donjoj Jablanici gdje smo nosili potrebna sredstva za domaćinstva koja su opstala. Danas ćemo također posjetiti neka područja gdje ćemo nositi donacije koje danas pristižu. Sve se glasnije spominje i da bi potencijalni uzrok katastrofe mogao biti kamenolom iznad mjesta. Iako iz vlade naglašavaju da im je trenutno najvažniji fokus spašavanje ljudi, ipak i do njih su došle priče o kamenolomu za koji se spominje da nije imao sve dozvole, a jedno je vrijeme i bio zatvoren. Što se tiče samog kamenoloma i tih nagađanja, je li ili nije ljudski faktor, nečija nepažnja ili kazneno djelo odgovorno za sve ovo, prvi ćemo biti na tomu tragu da se do kraja istraži od strane mjerodavnih institucija. Međutim, u ovom trenutku ja nisam adresa koja može o tomu govoriti. Ukoliko bi se utvrdilo osobno, mogu kazati, ali u ime cijele vlade da smo prvi tu da, dakle, se najstrože kazni onaj ko bi bio odgovoran za ovoliku tragediju. Je li tisuće tona kamenja koji su se srušili na mjesto uzrok tragedije, istražuje i kriminalistička policija koja je na terenu. Potencijalni uzrok komentirao je i premijer. Gore iznad toga je gorila šuma već 2-3 godine unazad, izgorila šuma, vjerojatno to pravilo eroziju zemljišta. I nije krenulo ni od samog kamenoloma, nego se vidi od ozgoda otkinut komad zemljišta koji je krenuo. To je jedan splet okolnosti, tragedija koja se desila. Pravosuđe i policija treba da ispita i pozovu na odgovornost bilo koga za koga se utvrdi odgovornost. Uz Jablanicu najviše je pogođena općina Fojnica. Uništena je cestovna infrastruktura, kućanstva nemaju struje ni vode, ljudi su ostali bez svega. Ali ljudski gubici najteži su. Naša malodalja porodica nije dobro. Izgubili smo našeg rođaka. U autu je poginuo. Prevrnuo se auto i tu je u nosu.
i iz početka nismo vidjeli auto uopšte bio ispod vode. Znači voda je gore, toliko bila visoka. I kad je voda nestala, ja sam vidjela njegov auto. Vlasti kažu da su svi oni čije su kuće stradale noćas imali siguran smještaj. O zbrajanju štete i sanaciji još se ne razmišlja. Prioritet je sada potraga za nestalima. Jelena Bokun, N1. Kolege, evo vidjeli smo doista stravični prizor i vrlo potresne izjave stanovnika područja Jablanice, Konjica, Kiseljaka, Fojnice. Ivana, toliko dugo pričamo o zelenim politikama. Puno je onih u EU koji smatraju da je ono što je EU do sad radila na zelenim politikama previše. A onda nas zapravo svakodnevno ove godine, posebno intenzivno baš u Europi, klimatske promjene doslovno udaraju u lice direktno. Po tebi, prvo, može li Bosna očekivati sada neku pomoć Europske unije i jesu li te zelene politike do sada bilo čemu pridonijele da suzbijemo ovakve pojave? Bosna i Hercegovina, dakle, postoji taj europski civilni mehanizam pomoći, jel, po kojem je, sjetimo se, Albanija nakon onih, recimo, katastrofalnih potresa dobili. Mi smo također iz tog, jer on služi za pomoć i državama članicama i onima kojemu pristupe. Bosna i Hercegovina u rujnu, točno prije 2 godine, je pristupila tom civilnom mehanizmu. No, ono što si na početku rekla, krizno stanje će nama, nažalost, sjetimo se pandemije i one sintagme novo normalno, biti, nažalost, na ovaj ili onaj način ovo normalno. Mi smo vidjeli jučer i kod nas u Podgori onu bujicu, ovo ljeto gledali smo onu veliku tuču u Bošnjacima koja se dogodila, 1500 krova, kuća, ne znam šta se događa s tim i koliko će te obnove trajati. Obilježavamo ove godine 10 godina od Gunje i, mislim, nije to samo bila Gunja, to su bile isto ovako regionalno velike poplave. Ja se sjećam jer smo mi tada tek ulazili u emitiranje kao N1 televizija. Prošli tjedan, ako se promatrali svijet, Azija, Amerika, dakle, svuda takva vrsta prirodnih katastrofa. Prije neka 3 tjedna ove velike poplave u središnjoj Europi. Tako, ali u državama koje imaju, da tako kažem, nesređenu situaciju, problem upravljanja, leadershipa, problem korupcije. Naravno da u takvom slučaju i menadžment kriznih stanja i organizacija politika budućnosti je problematična. Da, čini se, oprosti samo, kad je riječ ovdje u Bosni i Hercegovini, vrlo često već sad se propituje reakcija upravo ovih kriznih službi, jesu li na vrijeme upozorili građane, a neke od njih su imali informacije, ne znam, negdje na svojoj web stranici da se zapravo ovo priprema. To je jedan dio priče. A drugi dio priče, ovo što sam ti rekla, mnogi sad govore upravo o ovom ljudskom faktoru, o sječi šuma upravo iznad ovog područja, o kamenolomu koji nije imao potrebne dozvole. Ali teško je, evo, gledati ovu gospođu Alku Glušić iz Donje Jablanice, to je zaista zastrašujuće. Dakle, da si ti u sekundi izgubio 4-5 članova najuže obitelji. To je država koja je kao Hrvatska, dakle, prošla rat, prošla strašnu situaciju, dolazi sada jedna nova generacija mladih ljudi, mi imamo problem u cijeloj regiji odljeva mozgova, dakle, ljudi odlaze. Nažalost, i svih naših država, bile one u EU ili ne, kao Bosna i Hercegovina, zbog razno raznih razloga. Međutim, ja stvarno, ako možemo, mi kao novine, apeliram na dizajn tih politika. Ako govorimo o EU, dakle, postoje sve smjernice, sve moguće ideje na stolu, ali je pitanje kako ćemo mi dizajnirati naše proračune. Jer ako ti neki dan je, ne znam, Branko Bačić sumirao koliko je ostalo objekata koje država obnavlja, preko 8000 od potresa, da će to biti gotovo do 2035. Ok, to je užas. Ako se tebi zaredaju lokalno, regionalno, ne do Bog, ono, na većem teritoriju Republike Hrvatske, ovakve stvari, ti ne možeš tako opstat na neki duži period. Dakle, da li mi gledamo kako će izgledati naša građevina, kako će izgledati naša, ja se uvijek sjetim te ideje koje je tadašnji glavni tajnik OECD-a Gurija na primjeru Novog Zelanda pokušao eksperimentirati dok je bila premijerka Jacinda Ardern, dakle, takozvanog well-being proračuna, proračuna za dobrobit građana, gdje su teme poput socijale, ovih zelenog dizajna budućnosti,
bile utkane u financiranje, dakle, jer mi imamo zaista problem u zapadnim društvima, pričat ćemo kasnije, dakle, ovim velikim ratovima i krizama, pitanje povjerenja u institucije. Hvala Bogu, ti Mila ste radili intervju i sa glavnom europskom tužiteljicom. Pitanje korupcije je nešto što uništava to pitanje povjerenja. Kad ti na to dođe ovakav prirodni užas i kad ti svakodnevno svjedočiš da zaista postoje veliki problemi, ako hoćeš, od ovih geopolitičkih stvari, od pitanja opskrbe hranom, cijena, tih lanaca opskrbe globalnih. To je sve, dakle, od te zemlje na kojoj mi svi živimo, ne možemo pobjeći. Da, ono što je problematično, sama si rekla, puno se priča o velikim politikama na visokim razinama, to jako teško se spušta na ove naše krajeve. Ali to je komunalno. Spomenula si Bošnjake. Ove godine sam radila priču iz Slavonije o suši. Uh-huh. Znači, to selo u godinu dana imalo je tri velike prirodne nepogode. Tako. Imao je olujni vjetar lani kroz ljeto. Nakon toga je došla ta ogromna tuča koja doslovno nije ostavila netaknutom niti jednu kuću i onda suša. Znate li koji propis mi imamo? Samo za jednu od tih prirodnih nepogoda možeš prijaviti pomoć. Da tražiš pomoć. Tako. A druge dvije, ako si već tražio, gotovo. Znači, mi zaista nismo, što ti kažeš, dizajnirali proračune da se nose s ovom vrstom katastrofa koje će nam očito postati svakodnevnica. Ali radiš, mislim, jer puno je tih ideja, mislim, ako Marko hoće nešto dodati vezano za, mislim, agresija na Ukrajinu, pandemija, su nam pokazale te moguće rizike. Budućnost je vrlo plastično, koje utječu na nas i ekonomski i, ako hoćeš, u konačnici i mentalno. Mislim, mi imamo velike probleme, pitanje povjerenja, pitanje nesigurnosti nije samo pitanje objektivnih činjenica. Premijer zna reći ono kao moj dojam je, krivi vam je dojam, dakle dojam građana je da nije dobro, jel? I onda ti se dogodi ovako nešto, izgubiš djedovinu, izgubiš nešto što si gradio cijeli život, u krajnjem izgubiš cijelu obitelj. I to nije ono strašanje i plašanje, nego jednostavno je pitanje i tog međusobnog povjerenja među nama, među solidarnosti među ljudima, da taj susjed susjedu pomaže i sve. Mislim, vidjet, sjetimo svojeg potresa i svog, ali to ne može biti rješenje da na ekranima imamo stalno 0800 brojeve, uplatite, bila je tamo kriza, upravo bila je tamo. Upravo na ekranu 06, apsolutno 090, sve pozivam, 11, apsolutno, jer mislim, to je naša dužnost kao ljudi da pomognemo svakom. I, kažem, nažalost, grozno je to koliko je to postalo učestalo. Ja ne znam, znači da se vi složiti, ali postoje već i neki pozitivni primjeri u Europi. Znači, Češka je 1997. imala 50 mrtvih u poplavi. Poplavi, tako. Prije 3 godine, ako se ne varam, Njemačka, više, koliko, 180? Da, tamo je bilo 180, isto 180 kataklizm. Ljudi. Ove godine se Njemačka puno bolje već pripremila, upravo kroz taj sustav alarmiranja ljudi, to da ljudi poštuju upute koje im se daju, do to nekakve solidarnosti, organizacije, lokalnih zajednica, do sasvim novih politika gradnje, pojačavanja konstrukcija mostova, zgrada, korištenje novih materijala. Tako. Češka i ovo su puno kišnije razdoblje nego recimo ovo što se dogodilo u Češkoj prije 20 godina. I dojam je da se ipak te zemlje bolje prolaze kroz to. One se pripremaju svoju infrastrukturu, slično kao što Japan prilagođava svoju infrastrukturu potresima, znači jednostavno novim okolnostima. Da, i to je definitivno ono što u regiji moramo napraviti. Čini mi se da ove godine, kad su prijetile ove velike poplave, se u samoj Hrvatskoj sustav barem digao na vrijeme, 10 dana prije nego što je vodeni val došao, krenulo se sa pripremama. Jasno, i to je užasno bitno, onaj sustav ranog upozoravanja, ali kažem, u svim tim procesima to mora biti sve uvijek i nužno, transparentno, nekoruptivno, jer je to ta zajednička mreža povjerenja koja se onda mora izgraditi. Samo kratko, obzirom da nas čeka početkom 11. mjeseca ova saslušanja oko povjerenika Europske komisije vezano za strukturu Europske komisije i upravo za pitanje proširenja, koje sada postaje jedan ogroman, važan resor, jer u njega ulazi i Ukrajina.
dakle, na čelu, ako prođe izglasavanje, ako ne, neko drugi bit će kandidat ili kandidatkinja iz Slovenije u svakom slučaju. Ja mislim da je nužno pod to, obzirom da postoje razne nekako linije zapovijedanja u novoj komisiji, različiti resori, nužno i pod to proširenje apsolutno u suštinu staviti pitanje stvaranja novog tog ekonomskog zelenog modela, dakle, koji je na čelu agende Europske komisije bez obzira na svoje druge krize. Hvala vam na razgovoru na ovu temu. Nešto kasnije svakako ćemo probati uključiti kolegice, reporterke iz N1 studija u Sarajevu koji su već na terenu na Jablaničkom području. Mi sada idemo na našu iduću temu, a to je eskalacija sukoba na Bliskom istoku i noćas su zapravo odjekivale bombe i eksplozije u Beirutu, Libanonu. Pogledajmo kako je to izgledalo. الجولدن بلازا ضربني لحد دغري. Jutro nakon cijelonoćnog granatiranja u srcu Libanona. Izrael je čitavu noć neumorno gađao Beirut i njegova predgrađa. Tvrde, pogodili smo sjedište obavještajne službe Hezbolaha. Razrušeni centar Beiruta pokazuje drugu priču. Srušeno je sve, a u napadima je pogođen i medicinski objekt. Libanonci kažu kako je život izgubilo 7 zdravstvenih djelatnika. Osim napada zrakom, plan je i kopnom ući što dublje u srce Libanona. Izraelske obrambene snage upozorile su civile da napuste južnu granicu Libanona. Većina stanovnika bježi na sjever, prema Turskoj. The war. We are no safety again. We don't wish that. Nobody wished the war. You know, we have kids. We have our home. We have our jobs. U tijeku je evakuacija stanovništva iz libanonskog glavnog grada. Veleposlanstva rade punom parom. Španjolska je poslala 2 zrakoplova, Grčka 1. We feel relaxed, no more tension, and it's too bad what happened in Lebanon. Very bad, unorganized and unplanned. They shouldn't have done this. We have nothing to do with the war. Lebanon has nothing to do with the war. Like all other countries. So I don't know what they are doing this. Za civile je jedina nada za mir diplomatski dogovor. A dok je Zapad i dalje čvrst oko stava kako se Izrael ima pravo braniti, iranski predsjednik koji je u posjetu Kataru tvrdi, čitava je regija u opasnosti. Amnijet mantaqe, amnijet hamimo musalmun has, va ma bi hiç vaš be dunbale jang u khunrizi nistim, az mogeje ke bande be unvan reis jumhur entekhab shodam, dar tamam sohbat ha, تلاشم بر این بوده که بگیم ما به دنبال صلحیم، ما به دنبال آرامشیم. Također upozorava, ako se Izrael osveti, Iran neće mirno stajati. و ما مجبور به پاسخ شدیم. و اگر بخواهد طور دیگه ای عمل کند، پاسخی محکمتر خواهیم داد. و این چیزی است که جمهوری اسلامی بهش پایبند است. I domaćin, katarski emir, poziva na pregovore za ustavljanje izraelskih napada i uspostavu palestinske države. لقد اصبح واضحا وضوح الشمس ان ما يجري هو عمليات عباده جماعيه اضافه الى تحويل قطاع غزه الى منطقه غير صالحه للعيش الانساني تمهيدا. Analitičari tvrde da će se budućnost sukoba na Bliskom istoku pokazati kroz svega nekoliko dana. Sve ovisi hoće li doći do najavljene osvete Izraela i koliko će ona daleko otići. Bruno Gazibara, N1.
Mi ćemo odmah otići do Tel Aviva gdje je ekipa N1 televizije, reporter Branislav Šovljanski. Branislave, čuli smo noćas izvanredno obraćanje izraelskog premijera Netanjahua koji je pak poručio francuskom predsjedniku Macronu kako ne bi trebao štititi, kako on kaže, neprijatelje civilizacije protiv koje se bori Izrael. Macron naime sprema neku vrstu humanitarne konferencije, mirovne konferencije za Libanon. Ima li Netanjahu za ove napade na Libanon potporu u javnosti? Pa menjala se ta slika, evo, od kako je čitav ovaj sukob počeo pre, sutra će biti tačno godinu dana, onim upadom Hamasa, menjala se i ta podrška. Dakle, od tog 7. oktobra padala je podrška u javnosti vladi Benjamina Netanjahua, svi su smatrali da je to bio jedan neverovatan propust izraelskih obaveštenih službi, izraelske vojske, taj upad Hamasa koji se desio prošle godine, i tada mu je po svim izlaznim anketama podrška značajno pala. Sada se ta slika menja, kako ovaj rat u Gazi, kopnena invazija Izraela na Gazu, sada evo ovaj sukob koji već nedelju dana traje sa Libanom, ta podrška raste u javnosti i sve čvršći su ljudi u njegovoj koaliciji, ministri, članovi vlade iz ovih desnih i krajnje desnih desničarskih organizacija poput ministra Bena Gvira, koji svi do jednog praktično daju podršku Netanjahu za ono što sada radi. Svi su sada pod tim nekim ratnim nabojem, možemo to tako slobodno da nazovemo, kažu, pominju izraze poput toga da je Izrael nacija lavova koja se digla i koja mora sada da se brani. Govore da je svaka izraelska čizma i svaki izraelski vojnik koji kroči na teritoriju Libana ili bilo koje druge okolne teritorije zapravo sada zna da time što ulazi na tuđu teritoriju brani izraelski narod koji je ovde u Izraelu. Prosto to je takva retorika. Netanjahu evo sada ima i novog, da ga tako nazovemo, neprijatelja, odnosno novu osobu sa kojom se sukobljava u javnosti nakon brojnih svetskih zvaničnika, nakon zvaničnika Ujedinjenih nacija. Sada je to Emmanuel Macron. On je juče rekao da se Izrael u ovom trenutku bori na 7 frontova i onda je nabrajao Hamas u Gazi, Hezbolah u Libanu, Hute u Jemenu, islamski pokret džihada iz Iraka i tako dalje. Dakle, nabrajao je da se oni sa 7 strana bore na 7 različitih frontova sa Iranom. Takođe, onda je pitao da li Iran uvodi embargo na uvoz oružja svim ovim organizacijama i svim svojim proksijima, kako ih je nazvao, pošto se to sada traži od drugih zapadnih zemalja, odnosno Macron je pozvao na zabranu uvoza oružja u Izrael, onog oružja koje se koristi u Gazi i Libanu. Čak je u jednom trenutku Netanjahu juče rekao i sram vas bilo, obraćajući se Macronu i nekim drugim zapadnim liderima koji misle nešto slično poput Emanuela Macrona. Dakle, prosto to je retorika u trenutku kada se svi spremaju i iščekuju sa neizvesnošću ono šta će se sutra eventualno dogoditi. Brojni izvori govore, sutra je 7. oktobar, godišnjica početka ovog sukoba zapravo, i postoje neke indicije što američkih obaveštajnih službi, bezbednostnih službi, da bi u samom Izraelu moglo doći do nekih terorističkih napada. Oni su upozorili na pretnju od postojanja toga. Očekuje se da bi Izrael upravo na sutrašnji dan, kada je ovaj sukob počeo, mogao da uzvrati Iranu za ono što se desilo u utorak. A ono što se desilo u utorak, svi su videli i verovatno znaju o čemu pričam, to je ta baražna paljba balističkim projektilima. Neki od njih su leteli supersoničnom brzinom koji su pali na brojne delove Izraela. Dakle, nije ta protivvazdušna odbrana Izraela uspela da se odbrani od tog napada u onom procentu uspešnosti kako je to bilo inače. U ovom pravcu se nalaze tri aerodroma, tri vojne baze koji su nekada služili kao civilni, sada se pretpostavljali se o tome, ali se o tome ovde ne govori, da oni sada služe kao vojne baze odakle izraelski avioni poleću ka Libanu. Mi sve vreme čujemo ovde kako helikopteri i avioni nadleću sam Tel Aviv. Nešto jasnije i bolje se to čuje noću zbog saobraćaja koji se odvija intenzivno. Evo, možda sada možete i da vidite. Dakle, stalno su tu vojni helikopteri iznad Tel Aviva. Da se vratim na ovu priču od malo pre, dakle, očekuje se da bi Izrael mogao sutra, naravno to su sve neproverene informacije, nećemo znati dok se to ne desi, mogao da napadne Iran.
Iran da izvrši neku vrstu odmazde o tome. Netanjahu takođe juče govorio da oni imaju pravo i da moraju Iranu da odgovore na ono što se desilo. Sa druge strane, evo samo kratko još i ovo, ovde u Tel Avivu imate takvu situaciju. Prošle godine smo kolega Slobodan Španić, snimatelj i ja, bili ovde, izveštavali o tom početku sukoba. Sada je situacija takva da se Izraelci sada prvi put boje, zapravo su u strahu od utorka. Svi oni sa kojima smo razgovarali kažu da to što su doživjeli utorak, da im se treslo tlo pod nogama, ovde su pucali prozori na zgradama od tog raketnog napada Irana, i kažu da tako nešto nisu doživjeli i zapravo su od tada u strahu. Mesecima ovde nije bilo sirena za vazdušnu opasnost od kako su uništeni prosto gotovo svi kapaciteti Hamasa u Gazi, koji više ne može i praktično ne dolazi ništa iz pravca Gaze ovamo. Dakle, sada su u drugačijoj situaciji, sada su zapravo shvatili da ipak i ovde mogu da padaju rakete i zbog toga su svi u strahu. Dodajem ponovo i ti teroristički napadi, tako da, evo, još nekoliko samo informacija. Juče, odnosno tokom noći, Izrael je gurnuo još severnije tu granicu napada vazdušnih. Dakle, do sada su to bila južna predgrađa Bejruta, uglavnom ta sela dole na granici južno Libana, odnosno severno Izraela. Juče Izrael upozorio stanovnike 30 sela na toj granici da se i oni evakuišu, jer planiraju da uđu dublje kopneno vojskom. Hezbolah sa druge strane već danima saopštava da uspešno uspeva svaki dan da odbije neki izraelski napad. I jedna i druga strana svedoče o tome da postoje žrtve, gotovo sada svakodnevno, što nije bio slučaj prilikom ovog kopnenog upada u Gazu. Sada u ovoj situaciji, a pričalo se o tome da je Hezbolah mnogo bolje naoružana vojna formacija od Hamasa, sada svakodnevno dobijamo ovde u Izraelu informacije i o žrtvama i o mrtvim izraelskim vojnicima. I to je opet verovatno još jedna od stvari zbog koje ta podrška u javnosti sada raste. Imate i taj moment da postoji ta grupa koja je okupljena oko porodica kidnapovanih Izraelaca, onih koji su 7. oktobra odvedeni u Gazu od strane pripadnika Hamasa. Negde oko njih 60, za 60 se veruje da su još živi, ali tu ima i onih za koje je potvrđeno da su mrtvi, čija tela nisu vraćene u Izrael. Izraelske porodice ne mogu da sahrane te svoje rođake i članove porodice, i to je ta grupa koja gotovo svakodnevno protestuje ovde na ulicama Tel Aviva, i oni su verovatno oni koji najglasnije traže od Netanjahua da stane sa svim ovim, da se potpiše neka vrsta primirja i da se omogući da se ti preostali živi taoci, za koje se apsolutno ne zna gde se nalaze u ovom trenutku, oni su već godinu dana u zarobljeništvu, vrate svojim kućama. Puno na svim ovim informacijama. Hvala i tebi i kolegi Španiću, i ostanite na sigurnom. Marko, evo, čuli smo i izvještaj kolega Šovljanskog iz Tel Aviva. Zapravo jedna velika psihoza. Čeka se ta odmazda Izraela na ovaj napad koji je ovoga tjedna poduzeo, raketni napad Iran. Pritom se ne zna kakav će taj odgovor biti nakon onoga što je Izrael napravio Hezbolahu. To totalno obezglavljivanje sa visoko preciznim udarima. Prije toga ova akcija sa pejđerima. Dakle, to pokazuje da je zapravo Izrael imao, po meni, čini mi se da to pokazuje da je Izrael imao plan. To sad pokazuje taj plan. Imali smo do sada godinu dana devastiranja Gaze. Optužbi za masovne ratne zločine, zločine protiv čovječnosti, lov na Hamas, neuspješan povratak dijela talaca. Sad imamo Više od stotinu se još ne znam koji su im sudbine. Kao što je rekao kolega, 60-ak se pretpostavlja da je još živo i nisu vraćeni. Zbog toga Netanjahu ima prosvjede svaki tjedan u Izraelu. I sada u tom trenutku on odgovara Hezbolahu, koji je cijelo ovo vrijeme, od samog početka, od onog Hamasovog pokolja kojim je počeo ovaj rat, od samog početka raketira sjever Izraela i zbog toga je evakuirano 60.000 ljudi. I sada Netanjahu odgovara Hezbolahu i kao da je počela druga faza rata u kojoj će se on pozabaviti Hezbolahom. I pritom
jasno poručuje i da slijedi odgovor Iranu i da je krajnji cilj rušenje režima u Iranu. On je to otvoreno govorio u Ujedinjenim narodima prije koliko 5 dana. Tako. I mislim da je zbog toga nije jasno u ovom trenutku. Ovaj dio operacije za sad djeluje vrlo uspješno. Ima li za tu operaciju, kako ti kažeš, i pogotovo za ovaj pokušaj rušenja i napada na Iran i rušenja tamošnje vlasti, Izrael potporu zapadnih saveznika, prije svega SAD? Pa ne bih rekao, meni se čini da SAD, kao i u slučaju Ukrajine, uvijek bi želio kontrolirati da situacija ne eskalira, da se ne počnu događati nepredviđene situacije. S druge strane, SAD... Koji je potencijal u ovakvom sukobu za te nepredviđene situacije? Pa evo, sada se postavlja pitanje kakav će biti odgovor Irana. Ja osobno, vidjeli smo da se napravi odgovor Hezbollahu čekalo godinu dana. Koliko je toga pripremljeno? Mislim, Mossad je u ovom trenutku, Mossad je kao obavještajna zajednica Izraela bila je ponižena prije godinu dana onim upadom Hamasa. Ovo je odgovor sad. Ne? I koliko, ja ih ne bi ni precjenjivao, to ne znači da su sve mogući. No, ono što poručuje Netanjahu građanima Libanona, mi ne ratujemo protiv vas, nego protiv Hezbollaha, vrijeme je za promjene. Meni se čini da Izrael u jednu ruku računa i na to da bi, znači nije pitanje može li on uništiti Hezbollah u Libanonu ili srušiti režim u Iranu, Izrael, nego može li oslabiti, na primjer, Hezbollah do te mjere da možda libanonska vojska i libanonska službena vlada preuzmu kontrolu nad tom državom. On zna, Netanjahu, da u Iranu postoji velika oporba ovom režimu, da golem broj ljudi u velikim gradovima Irana te ljude je sram ovog režima i tiranije Ajatolaha. Tako da, pitanje je po meni više može li nanijeti neke teške udare koje bi mogli isprovocirati neke procese unutar tih država. Ivana, mi smo vidjeli zapravo da se retorika, barem kad je riječ o Europi, jako mijenja. Postoje članice Europske unije koji su priznale Palestinu. Hrvatski predsjednik smatra da je zato došlo vrijeme. Jesu li ove ogromne civilne žrtve koje prate ove akcije Izraela i u Gazi, sada u Libanonu, okrenule zapad protiv Izraela? To je okrenuli zapad protiv. To su sve nekakve velike riječi, a tu je puno toliko spojenih posuda koje počinju 80 godina unazad. Mi iduće godine slavimo, obilježavamo 80 godina od kraja drugog svjetskog rata i posljedica kojeg je bila i osnivanje države Izrael. Mi do dan danas imamo toliko neriješenih stvari i kompleksnost pitanja na Bliskom istoku koje se sada miješaju sa ovom novom općenito pričom o preslagivanju globalnog poretka. I pitati da li, ja zaista mislim da je u redu da se po svim međunarodnim sporazumima traži priznavanje palestinske državnosti. Ja se sjećam 2011. 2012. ja sam bila u Ramali sa predsjednikom Josipovićem. On je prvo bio kod pokojnog predsjednika Šimona Peresa, to je na njegov govor bio u Knesetu o zmiji u Njedrima, nakon toga je išao u Ramalu i Moktada, vladina zgrada, da tako kažem, u Ramali, gdje je sjedište palestinske samouprave, tamo ga je dočekao Mohamed Abbas. Ja sam stala vani, bilo je ono 5 novinara, mislim, ipak ne dolaze često predsjednice država, premijeri tamo. Ja sam pitala jednog kolegu palestinskog, preko gdje su novinari. Kažem, mi smo se odlučili bojkotirati, to što su samo ove agencije koje moraju izvijestiti o dolasku, sve one koje ovdje dolaze, koje nisu priznali Palestine, nam je još do ovdje. S druge strane, ulicama tada, to je bilo prije 13 godina, Ramala, mislim, PLO, Fatah, sekularni suštinski pokret, tamo je bilo jasno da je među mladim ljudima već počela neka vrsta radikalizacije. Jako puno simpatija među mladima je tada bilo za Hamas. To je recimo 4-5 godina od kada je bio taj međupalestinski sukob i Hamas je zavladao Gazom. I u ovom trenutku gledati taj dio svijeta, bez ovog dijela svijeta o kojem ćemo u nastavku emisije pričati, to je Ukrajina, i gledati te dijelove svijeta bez te nove multipolarnosti UN-a, onoga kako se taj dizajn svijeta može događati, ja mislim da je vrlo problematično i tu može doći do tih grešaka. Sjetimo se 2020. kako je počela
Trump napad na zapovjednika Iranske revolucionarne garde Sulejmanija u Iraku. Pazite, Sulejmanija je ubijen u Iraku. Nakon toga iranska odmazda koja je završila početkom siječnja 2020. dakle mjeseci po dva prije početka pandemije, tako da je Teheran na svom teritoriju netom što je uzletio srušio civilni ukrajinski zrakoplov u kojem je poginulo 176 ljudi. Dakle, mala stvar može dovesti ili do eskalacije ili do zaustavljanja. Ja mislim da Iran u ovom trenutku pomaže Kremlj. Sasvim sigurno, dakle, uzajamna pomoć, jer vidimo što se događa u Ukrajini sa iranskim dronima i sve. I ta kompleksnost odnosa je teška kada vidiš da nema leadershipa. Pa te isti Macron je, sjetimo se, dolazio isto sa Scholzom koliko puta u Moskvu. I govorio da je mir. I govorio da je mir i da neće ništa da, i da sad oni rješavaju. Da, oni Chamberlain, dva brata junačka i eto ti ga. Nekoliko dana kasnije 24. veljače ulaze tenkovi. Po vama, po svemu ovom što ste sad govorili, što se zapravo može očekivati? Koji intenzitet, dakle, danas tog odgovora je, evo, jučerašnjim danom, sutrašnji dan je godišnjica, dakle, početka rata. Jučerašnji dan je za mjesec dana su američki predsjednički izbori. Dakle, 5. studenog za mjesec dana Amerika bira, što bi rekli mi u našim forpanima emisije. I ja mislim da će se ovakav intenzitet održati do tada, ono, jer ne znam ko bi u ovom trenutku preuzeo odgovornost za neku daljnju eskalaciju upravo zbog ovog što Netanjahu stalno inzistira da finalna stvar mora biti promjena režima u Teheranu zbog regionalne priče. S tim da priroda odgovora, hoće li to biti napad na naftna postrojenja, hoće li to biti na nuklearna postrojenja, ili će Ali Hamenei, vrhovni ajatolah, biti uboden otrovnom penkalom, ili će vijeće čuvara revolucije biti servirane otrovne datulje, mi ne znamo što će od toga se može dosta se dogoditi. U onom raketnom napadu Izraela na Iran u travnju je bila pogođeni su bili radarski sustavi blizu Isfahana gdje se nalazi nuklearni program. Pa sam čuo od nekakvih umirovljenih generala mišljenja da se zapravo radi koridor prema toj meti. Međutim, američki predsjednik je rekao da se razmatra udar po naftnim postrojenjima. Glavni kupac iranske nafte je Kina. Ima puno stvari i tu se u ovom trenutku može zapravo samo nagađati o tome kakav može biti odgovor Izraela, ali Izrael uopće način na koji komuniciraju, oni uopće nemaju problem s tim, oni se ne žale da ratuju na sedam frontova, nego kažu mi ratujemo zato što imamo plan, jel' tako? Mi se čini da je to nekakva... I imaju razlog, dakle, očuvanje sebe kao entiteta na Bliskom istoku, a sad je ogromno veliko pitanje, zbog toga što je palestinsko pitanje u srži svih nedaća i svih ratova i svega što se događa na Balkanu, dakle, ta patnja palestinska. Nakon ovakvog užasa u Gazi je zaista pitanje kako i ko će biti ti veliki lideri novog doba koji će ovdje ili onda kleko, koji će pružiti ruku jedni drugima. Jer postoji li ja uopće zato za neko diplomatsko jer je rješenje? Jer je zastrašujuće, kažem, jer se mora uzeti, dakle, ono što se dogodilo 7.10. prošle godine, to je neviđena stvar. Nikad se to nije dogodilo. Dakle, stvarno nakon Drugog svjetskog rata Izrael. A ovo se nikad nije dogodilo, dakle, mislim, prošao je palestinski narod, dakle, svoje teške muke povijesne i ovakva patnja se niste nikad ovako nije vidjela. Ovako se nije, da. I dakle, biblijski razmjeri svega. I sada, mislim, opet, ja ne volim te previše velike, moramo u analizi pokušati biti racionalni, ali što nakon ovo? Ko su ti? Ko su ti? Jel Trump taj veliki lider svjetski koji je, dakle, poništio opću mogućnost postojanja dvije države, koji je krenuo s abrahamskim sporazumima, koje je Biden nastavio i koji su u tom nekom trenutku bili dobra stvar. Da li Kina postaje nekakav aktor? Znamo da je Kina bila ta koja je otoplila odnose Teherana i Rijada i, dakle, Saudijska Arabija i Iran sad imaju diplomatske odnose uspostavljanje. Ko je taj ko deklarira što je u stvari taj Hamas i što je u stvari Hezbollah u nekoj toj konačnici toga? Da li oni tamo opstaju kao ti neki entiteti, sateliti s režimima koji zahtijevaju potpuno poništenje države Izrael, što je isto tako nešto što je ono, nevjerojatno da o tome i dalje govorimo 80 godina nakon kraja Drugog svjetskog rata.
Tako da je, ja opet kažem, pitanje hrabrosti, krize leadershipa. Ako mi imamo u Rusiji čovjeka koji igra svoju završnu igru i baš ga briga, dakle, to je pitanje njegovog opstanka. Ako imamo u Iranu režim koji je, evo, 79-a, koliko godina prošlo od onog spuštanja Homeinija iz aviona, imamo režim koji, dakle, ne preza, jer ono jutro u četvrtom mjesecu kad je krenulo bombardiranje prvo Izraela, ujutro je opet donesen novi represivni zakon u Iranu prema ženama. Tako da, kažem, to su stvari koje zaista zahtijevaju hrabre ljude, hrabar svijet i hrabro mogućnost odlučivanja. Ali ako ti imaš glavnog tajnika UN-a kojem Izrael zabrani dolazak na teritorij, ako ti imaš potpuno disfunkcionalno vijeće sigurnosti UN-a, ja zaista za sada, kažem, postajem pesimist, nikad nisam bila, uvijek si tražio nekako mogućnost odgovora, jer mislim svaki rat mora završiti, svaki rat, naš rat, mislim, imamo si diplomatske kanale, pregovore. Da, ali ovo što smo govorili, dakle, razaranja i ljudske žrtve su biblijskih razmjera. Dakle, Gaza je de facto raseljena u potpunosti. Da, nema, više od 40.000 tvrde izvori. Oni čak nisu raseljeni, oni su zatvoreni. Zatvoreni, oni nemaju mogućnosti. Ali niko nije u svojoj kući. Dakle, i ovo što se sad događa, da izraelske, naravno, vlasti jave, evo, za 2 sata mi bombardiramo cijelu četvrt, a vi jeste čuli, niste čuli, snađite se. Da. Meni se čini da Netanjahu, evo, zanimljivo mi je bilo čuti kolegu Branislava koji kaže da Netanjahu uz posljednje vrijeme raste ta potpora Izraelu koji je bio gubio cijelo vrijeme, jer de facto su neuspješni u toj svojoj akciji vraćanja talaca i rješavanja onoga što je krenulo prije godinu dana. Ali je činjenica da su ove civilne žrtve ogromne. Ali ako spominješ to Bibliju, biblijske razmjere, onda kao šta je bit empatije? Empatija nije suosjećanja, nego razumijevanje pozicije drugog iz njegove pozicije. Dakle, možeš potpuno suosjećati, i naravno da suosjećaš sa svakom ono žrtvom i užasom tim, ali razumijevanje pozicije Izraela u kontekstu je to. Egzistencijalna prijetnja, potpuno uništenje njihov. I to je ta motivacija koju, kako bi rekla, dakle, kad ti gledaš svaku tu poziciju, svakog hoće uništiti do kraja. Ali je pitanje odgovora dakle, i SAD-a i nas u Europi na ovo što se događa u posljednjih godinu dana. I sad je pitanje kako će Kaja Kallas, Dubravka Šuica u krajnjem, ona je zadužena za Mediteran i posljeratnu obnovu Gaze po njenom resoru. Što to znači? Iće s koferom tamo. Kojim koferom? Čega? Kako? Dakle, će Europa imat monetu za organiziranje ne mirovne konferencije, mislim, nego redizajna? Mislim da značajan dio čovečanstva u Europi, u Americi, u Africi ili Aziji, dakle, na Bliskom istoku, očekuje, kako god da gleda na izraelsko pravo da se brani, mislim da očekuju da se njegovi lideri pojave pred Međunarodnim sudom za ratne zločine. Upravo sam to htjela pitati, koliko je motiv za nastavak ovako krvavog sukoba i eskalaciju zapravo i sama osobna sudbina Benjamina Netanjahua, koji je praktički s ovim ratom izbjegao zatvor i kojeg traži Međunarodni sud u Hagu. To je ista pozicija. To je jako zanimljivo i on pritom tvrdi, postavio je ovu borbu kao borbu dobra i zla. U UN-u je pokazivao crne zemlje koje su prokletstvo. To su pod šiitskim, iranskim utjecajem Sirija, Jemen, Irak Iran. A druga, bijela, što prije nije bio slučaj. Mislim, prije Izrael bio sam protiv svih arapskih i šiitskih zemalja. Sada tvrdi da Saudijska Arabija, Egipat i druge zemlje sa Izraelom jesu spremne graditi novi svijet prosperiteta, biznisa, čak i turizma. To je priča koju on sad pokušava uvjeriti ljude. I to sve zaista zvuči jako dobro, dok ne pomisliš na onu grobnicu na otvorenom koja se događa u Gazi, za koju je on direktno odgovoran. Ne? I zaista ja ne vidim način da Zapad, ako ikako izađe iz svega ovoga i sama država Izrael, bez da on bude u nekom trenutku da izađe pred nekakav sud. I to je takva vrsta pozicije pojasa Gaze, mislim, svako ko je bio tamo, ja sad, užasno je teško govoriti što je rekao Marko, nemaš gdje. Egipat je sa svoje strane, ti imaš 20 km, ne možeš izaći, ti ne možeš nigdje izaći od tamo.
Najveći zatvor. I ali tada se govorilo ne samo da je zatvor zbog izraelske okupacije, nego ti imaš dupli zatvor. Dakle, ovi tamo tvoji te drže kotalce, sami Hamas, i ovo ti se događa, dakle, takva količina užasa gdje, kažem, ako ti samo tu brojku navedeš, koliko, 18-19 tisuća djece, i nemogućnost dolaska humanitarne pomoći u krizne sukobe, mislim, to je ono brdo konvencija srušeno. Onda imaš druge strane cijelu priču sa zapadnom obalom kao okupiranim područjem, dakle, koliko je novih rezolucija proglasila onaj zid ilegalnim i tako dalje. Mislim, svako ko je bio dole vidi koje oni svakodnevne probleme imaju Palestinci prije ovog u životu i u radu i u svemu. I dakle, pitanje ko i na koji način nakon ovakvog užasa može misliti o danu poslije. Da, i sad dolazimo do tog pitanja na kojem se dijeli, između ostalog, nije tako neobično da se dijeli i hrvatska politika. Predsjednik Milanović predlaže priznavanje Palestine. Što bi to značilo? Što bi to značilo? Treba li Hrvatska priznati Palestinu? Može li uopće put prema miru, pritisku na Izrael da stanu ovi ratni sukobi biti priznavanje palestinske države? Dakle, ti prema ovoga i mirovnim onim sporazumima iz Osla i prema svim ovim međunarodnim sporazumima koji su u neka ta doba bili između Izraela, to je fakat. Dakle, zato su se zove okupirana područja zbog toga što bi, dakle, priznavanje palestinske države zna se što bi značilo. Ja mislim, sad smo imali ove tri države Europske unije na čelu sa Slovenijom, koja je tijekom 9. mjeseca predsjedala Vijećem sigurnosti UN-a, koje su priznale palestinsku državnost. Ja mislim da je Europska unija treba priznati palestinsku državnost. Da. I zanimljivo je da spominjali smo ove karte koje je pred UN-om sa crnim državama i bijelim državama prezentirao Netanjahu. Na toj karti je nije bilo uopće Palestine. Znači, izraelska država je bila nacrtana, palestinska država nije bila označena. Hvala vam za sada, idemo na kratku stanku pa nastavljamo razgovor. Zoran Milanović odbio je potpisati odluku vlade da do 5 hrvatskih vojnika, časnika HV-a, sudjeluje u NATO-voj misiji ili NATO aktivnosti obuke ukrajinske vojske. Pogledat ćemo prilog. Nema slanja vojnika u Ukrajinu, ponavlja po tko zna koji put premijer, ali nije sretan i misli da poruka još nije došla do svih, jer ga zločesti mediji ne slušaju pažljivo. Jako sam nezadovoljan time da jučer po 75. put na portalima gledam da je to sukob oko slanja hrvatskih vojnika u Ukrajinu. Dakle, moraš biti debil pa da napišeš u nekom mediju ili na portalu da se hrvatski vojnici šalju u Ukrajinu ako je riječ o potpornoj misiji koja u aktu vlade, a i u aktu samog NATO-a, kaže to se odvija na teritoriju NATO-a, a niti je Ukrajina članica NATO-a, niti je Wiesbaden u Ukrajini, nego u Njemačkoj. Ako nojevi, kako Plenković naziva zastupnike, odluče glasati protiv NATO misije i svrstaju se tako uz Milanovića, to će biti sramota za Hrvatsku. I neće im to Plenković zaboraviti. Baš kao ni onda kad su odbili hrvatsko sudjelovanje u EUMAM misiji. Dakle, mi moramo kao i ono, EUMAM, bilo je 97. Sad ćemo vidjeti koliko će ih biti, onda znamo da onih 54 i sad ovih koliko će ih biti, da ih možemo kasnije prozivati 100 godina za proruski aktivizam, laži i obmane. Dio oporbe dijeli bojazan da bi Wiesbaden, gdje je trebalo ići prvo dvoje časnika, bio tek početak i da bi kasnije mogli biti raspoređeni drugdje, pa možda i na ukrajinsko bojište. Ne postoji scenarij i ne treba ljude strašiti, plašiti s nečime što ne postoji. Dakle, kad bi se bilo gdje išlo u neku drugu misiju, opet bi to sve došlo u proceduru, opet bi došlo u Hrvatski sabor i o tome bi se odlučivalo. Dakle, nije istina da bi to bilo van odluke Hrvatskog sabora, da bi se to negdje u NATO donijela odluka bez nas? Apsolutno nije istina i tako piše u odluci. Iako se vojska, kako kaže Dragan Primorac, ne bi smjela koristiti u političke svrhe, ipak nije propustio priliku uključiti se u bitku, pa opleo po Milanoviću. Predsjednik je znao što stoji u odluci, a sada građanima govori suprotno. Onda to moramo shvatiti kao izjavu koja je prevara hrvatskim građanima. A ja vam govorim kao budući hrvatski predsjednik da nikada neću dozvoliti da hrvatski ročnik napusti teritorije Hrvatske i uđe u neka ratna zbivanja izvan naše domovine, onda je potpuno jasno.
Državni tajnik Hrg očekuje da bi možda SDP mogao stati na njihovu stranu jer je savjetnikom za obranu baš ovih dana imenovan bivši načelnik glavnog stožera Robert Hranj, pa bi ih on mogao savjetovati u tom smjeru. No čini se da Hrga i HDZ ipak čeka razočaranje. Angažman hrvatskih vojnika u obuci ukrajinskih vojnika koji sudjeluju u sukobu u Rusiji, sukobu sa Rusijom je uključivanje vojnika. Simbolično, malo, ali je uključivanje vojnika. I to je to. Most je među onima koje Plenković nije uvjerio da se sudjelovanje u ovoj misiji ne može zapravo pretvoriti u direktnije uplitanje u sukob. Iz Wiesbadena će doći do Krakova, pa onda ako nije bio problem Wiesbaden i Krakov, pa čemu će biti problem Harkiv? To tako funkcionira kod Andreja Plenkovića. Malo pomalo. On to kopitom radi. U jednom trenutku samo treba podvući crtu. Dakle, čini se da su SDP i Most svoje ne već zacementirali, a i Možemo je na istom tragu i misle da je izvor ovog sukoba negdje drugdje. Ja mislim da je ovo nekakav izmješten sukob gdje zapravo se ne radi o pomoći Ukrajini, nego se radi o sukobu dviju institucija. Govorimo o instituciji predsjednika i o instituciji premijera, odnosno vlade. A sukob i izostanak komunikacije već je postao praksa. Ukrajina i pomoć toj zemlji bit će tema samita u Dubrovniku koji vlada održava sljedeću srijedu. Bez predsjednika jer nije pozvan. Njegov poziv nije bila ni opcija, kaže premijer, jer se Milanović nije sastajao sa Zelenskim, iako je imao priliku, a i njegovi su stavovi otprije poznati. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Marko, o čemu se tu radi? To je samo sudar ega ili postoji zaista neki veliki problem, posljedica ako tih 2 do 5 hrvatskih časnika ode u Wiesbaden ili ne ode u Wiesbaden? Ivana, jesi li ti čula u svjetskim medijima da bi taj Wiesbaden i ta misija bila prepoznata kao nešto što znači direktno uključivanje NATO-a u rat u Ukrajini? Nisam, ali sam čula da postoji onaj famozni članak 5 Sjeveroatlantske povelje, dakle svi za jednog, jedno za sve, rekli bismo, i da, dakle, postoji zaista opravdana bojazan Putinove eskalacije obzirom na ovu novu nuklearnu strategiju koju je donio. Dakle, ja mislim da je tu Milanović, da tako kažem, dosljedan sam sebi, jer on od početka vozi tu liniju. Problematično je zaista u ovom trenutku sigurnosno i za Europu, i za nas, i za regiju, da mi nemamo koordiniranu vanjsku politiku. Tome ne pridonosi niti figura vanjskog ministra koji putuje po svijetu i, dakle, ne znamo koga raspravlja, jer sad se opet potegnuo onaj sjećanj o kojem smo malo prije govorili, 2022. njegov odlazak u Moskvu. Dakle, jako je kompleksna situacija. Hrvatska je vrlo vulnerabilna. Vidjeli smo dva momenta koji su prošli onako nezapaženo, a to je hakerski napad na najveću zdravstvenu instituciju u Hrvatskoj. Krađu podataka i, dakle, jedan kolaps, ja ne znam ko stoji za toga, i ljetos nestanak struje u pola Dalmacije koja je trajala skoro cijeli dan, dakle, gdje ti imaš interkonektor u susjednoj državi, doduše da članici NATO, ali državi koju Rusija direktno gleda i promatra, to je Crna Gora. Dakle, mi smo vrlo, da tako kažem, vulnerabilni, jel? Divna hrvatska riječ. Ranjivi, hvala. I u tom smislu, kažem, i prepucavanje njih dvojice, nazovem, ja ne volim to zvati prepucavanje, nego pokušavaš uvijek prodreti dublje, obzirom da jedan drugi vrlo dobro znaju vanjsku politiku, to ne možeš nijednom uzeti, ali je pitanje što mi kao ta mala država na periferiji Europske unije u ovakvoj situaciji uopće možemo u vanjskoj politici Europske unije, koja je i dalje u stvaranju nepostojeća, i što kontribucija ili nekontribucija nas u konačnici donosi. Da li ruski napad ili ne? Mogu li ići ja još malo dublje? Blast from the past. Znači, 2012. godina, ovo morat ću pročitati. Premijer se zove Zoran Milanović. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske, Zoran Milanović, sastao se s glavnim tajnikom NATO Andersom Fogom Rasmussenom u Banskim dvorima, razgovarali su o hrvatskom angažmanu u Afganistanu, perspektivama saveza, političkoj situaciji u regiji, to su sve stvari, dalje nastavlja se u tekstu, važne za Hrvatsku i znači dosta za našu sigurnost, za poslovne perspektive u regiji, za širenje demokracije, stabilnosti i predvidivosti, istaknuo je izjave za medije premijer Milanović.
Šta je rekao Rasmussen, Hrvatska je mlada članica našeg saveza i donosite nam svježu energiju i nove ideje, rekao je glavni tajnik, istaknuo je da Hrvatska značajno pridonosi u Afganistanu. Hrvatska igra ključnu ulogu u treningu afganistanske vojne policije, važnog dijela strukture Hrvatske vojske. I tako dalje. Ali onda recimo, još bih htio sad još jedan. 2015. ministar obrane Milanović, Vlade Kotromanović, znači nekoliko mjeseci prije gubitka vlasti na izborima, govori mi smo se sad dosta smanjili u misijama u Afganistanu i naša zadaća, mi smo članica antiterorističke koalicije, recimo. Ja sam čak i posjetio Irak, angažirati se na sjeveru Kurdistana zajedno s Njemcima. Znači, poslali bismo naše instruktore za trening, recimo topnika, inženjeraca i u Hrvatskoj i dolje. Znači, razgovara se o pomoći pešmergama u Iraku. To je, znači, 2015. godina kada je ISIL na vrhu, kad se u Europi događaju teroristički napadi. Izbjeglička kriza. Ovo je politika vlade Zorana Milanovića. Očito je jedno biti imati izvršne ovlasti i odgovornost, a očito je drugo biti predsjednik. Misliš da je Milanovićeva motivacija isključivo, ajmo reći, političke naravi, da zaradi koji politički poen? Ja bih jako volio da se kao građanin, kao novinar, da se o ovim ozbiljnim pitanjima raspravlja na nekakvoj drugačijoj razini, a ne da se predsjednik ili premijer nakon nekog posjeta nekom cirkusu ili nekakvoj zabavi u nekom selu pred desetak novinara koji ih prate s mikrofonima, nešto ih pita, ih neka opća pitanja, pa oni 15 minuta govore, prepucavaju se. I onda čega... svi, kako da citiramo dragog premijera, svi ispadamo debili. Da, zaista, nitko ne razumije što su zapravo jedan i drugi htjeli reći. I ja bih volio, ne znam točno čemu će biti ovaj summit predstojeći u Dubrovniku, ali ja bih volio da predsjednik i vlada kreiraju nekakvu kulturu znanja, analize, kompetencije. Ono, ja sam zamišljao da bi u ovakvoj situaciji u kojoj se danas nalazi svijet, Europa, u Hrvatskoj bilo 10 nekakvih simpozija, foruma na kojima bi se okupili političari, vojni stručnjaci, diplomati, analitičari, ljudi. Ja bi došao, sjedio bi u publici gdje bi se moglo postavljati pitanja i gdje bi ljudi testirali svoja shvaćanja, dobro, stavove. Dobro, zašto ne bi moderirali? Ali tu razinu razprave da se mi... Mi sudjelujemo vani svuda, a ovdje... Želim reći, to bi bila odgovorna javnost. To bi bilo stvaranje kulture, a ne nekako... Ali mi imamo činjenicu zapravo, evo, vjerojatno isto predizborno, ne ulazim u motive, ali imamo činjenicu da ured predsjednika već u dva navrata ili više njih zove i sad posljednjih tjedana ponovo vladu da se sjedne za stol, da se sazove vijeće za obranu, da se sazove vijeće za nacionalnu sigurnost, da se raspravlja o ovim stvarima. Ja bih rekla da to što je ta razina kafanska, da to što je ta razina rasprave na ulici, jer se vlada ne odaziva, jeste činjenica da tu imamo sudar dva ega koji sve stavlja dolje u sjenu. Dakle, mi danas ne znamo jasno da li se nama nešto bitno mijenja u ugledu nas kao članice NATO-a ili članice Europske unije u činjenici da naši vojnici nisu sudjelovali u EU misiji i da ne sudjeluju sada. Ali isto tako bitno pitanje, Nataša, zašto se ta, jer stalno je kao joj sudara, ja dva ega, joj dva brda se svađaju. Ja ne volim ni to, nego zašto? Šta je meritum te svađe? Pa dakle, ja da Ivana, nakon svega borbe protiv ali nakon svega ovoga, ja to više ne mogu vidjeti meritum. Vanjska politika, ali kažem... Kojima je to profesija, imamo problem da shvatimo oko čega se svađaju, a komunicira se na način, slušaš ga što je rekao nekim novinarima negdje ispred neke šumice u desetom nekakvom kontekstu. I ne možemo razgovarati. Ja bih volio da i Milanović i Plenković sjede na takvim nekakvim forumima. I da mi sjedemo pred njih i pričamo s njima i pitamo. I ne, svi govorim, znači ljudi koji nešto znaju, da se okuplja nekakvo znanje o ovim temama, a ne da se... Da, i prema svemu... Prepucavamo preko medija, to zaista nije razina i nije zrela demokracija. Ono što mi je bilo još važno pitati vezano, osim ovog naše perspektive iznutra i tog sukoba, jeste kad je riječ o Ukrajini, razgovarali smo što se mijenja na Bliskom istoku ako pobjedi Trump, što se mijenja situacija sa Ukrajini ako pobjedi Trump.
Ne mogu, ja sam sad gledala ovaj odlazak Zelenskog u SAD i to je stvarno bilo tragikomično. Sada Trump postaje ono što je on govorio o Bidenu, dakle zaista jedan, grozno je to reći, mislim, jer mi svi imamo države u kojima stanovništvo stari i moramo mijenjati ekonomiju, ali on zaista kao da ima neki problem. Vidjet ćemo, dakle Trump kaže da će on u 48 sati dovesti mir. Ja sam bila na 2-3 samita sa Donaldom Trumpom. Jedan od njih je bio kad je Hrvatska slavila drugo mjesto na svjetskom prvenstvu u Rusiji, samitu Helsinki u Trumpa i Putina, gdje je Putin maltene na toj preskonferenciji podao prost Trumpom. Bila sam 2018. na samitu NATO-a, gdje je naša predsjednica, također dok se igrao nogomet u Rusiji, i to je bilo 4 godine nakon okupacije dijelova Ukrajine, aneksije Krima i Donbasa, su svi išli Putinu u Rusiji igrati nogomet, svi. Jel? I bila sam na samitu Triju mora 2018. godine, koja na kraju ispada, ako gledamo ovaj kontekst, čak je jedna pametna inicijativa, obzirom da je trebala biti ta nekakva vrsta sanitarnog kordona i mjesto gdje bi Evropska unija investirala u taj istok Europe, granicu s Rusijom, ali sve je otišlo k vragu. Zato ti je moj odgovor, nemam pojma, jer ne znamo ko će biti Trumpovi novi saveznici i savjetnici u ovom krugu vlasti ako do nje dođe. Ja mislim da Amerika ima veliki problem, jer ta razlika u glasovima kogoda pobjedio bi morala biti velika da ne dođe do nemira, jer to je ono lose-lose situacija. Pobjedio Trump, globalna opet nesigurnost nekakva, izgubio Trump malom razlikom. Vidjeli smo što se događalo 6. siječnja u Americi. Ja sam prije nekoliko mjeseci bila tamo kad je bio ovaj Super Tuesday i Bidenov govor o stanju nacija. To je država koja ima zaista jedan suštinski, duboki problem koji također ne znam kako će oni riješiti. Sreći njima ekonomija ide dobro i oni su samo dostatna i dalje najjača, najveća ekonomija svijeta, ali taj društveni problem, pitanje dakle svih tih strateških pozicija Amerike u svijetu, to je nešto što mene ozbiljno brine. Oprosti Marko, samo bi kratko uključila naše kolegice, najavili smo to iz Bosne i Hercegovine koje danas prate. Oprosti. Čuvam sestru, nije ni ona dobra i ona nije sposobna. Mi smo legle, nismo ništa znala, ništa nikako. Ja sam čula kad je nešto oko dobro, ono ko hajduku, nije znao šta je, nikako je, jele. Nismo znala dok nije ovako ona došla tu, kada mi ja pošla do gore kod brata ovoga, što su mi sad tu poginili brat, sestra, nevjeste dvije i brat i bratići. Sad su tu poginuli, nema nikoga tu, ja sam ostavio sin jedan. Kako sam sad čuo? Kuću se osjećati četvrlo zgub, nemaš nikoga, to mi je kuća skroz sušena, tu nema niko. Šta da vam priča? Ponovili smo dakle dio ove stravične priče nakon bujičnih poplava koji su u Bosni i Hercegovini u Jablaničkom području posebno pogodili stanovništvo. Tamo i danas moja kolegica Melika Halihodžić. Melika, kakva je situacija danas? Ima li dovoljno ekipa na terenu za pomoć? Ima li još nade da se ispod tih ruševina nađu preživjeli?
Odgovor na to posljednje pitanje je jako teško dati. Mi se i dalje nalazimo na domak najteže pogođenog područja u Bosni i Hercegovini, na domak sela Donja Jablanica. Vjerujem da se svi naši gledatelji u Hrvatskoj mogu jasno sjetiti onih slika koji smo prvi dan poslali odavde. Dakle, govorili smo o potpunosti potopljenom selu, selu čije se ni krovovi kuća više nisu vidjeli. Stoga nas, kada se vratimo nekako na teren, brojni vrlo često pitaju da li se voda povukla. Zamolit ću snimatelja da pokažemo trenutnu situaciju. Dakle, voda se jeste povukla, međutim, za sve one koji evo se sjećaju slika sa početka, vrlo dobro znaju da voda nije bila ovdje jedini problem. Dakle, selo se nalazilo ispod kamenoloma, tako da je u onim najgorim trenucima na tone i tone stijena i kamenja obrušeno na njega i to je nekako sada i najveći problem. Brojnim spasiteljima, za koje također vjerujem da ih možete vidjeti, oni su praktično sa prvom dnevnom svjetlošću svih ovih dana bivali tu, tako je i jutros. Mi smo zatražili informaciju o njihovom sastavu jutros, s obzirom da je ovdje specifična situacija. Dakle, u brojnim drugim dijelovima Jablanice prisutni su i volonteri, različiti timovi. Međutim, ovome selu ne može pristupiti niti jedan jedini volonter. Niko ko nije zapravo licencirani spasitelj. Tako da su se ovdje nalazile nadležne službe iz oba bosansko-hercegovačka entiteta, ali ono što je vrlo važno naglasiti za gledatelje u Hrvatskoj, ovdje su se od jučer nalazili i onih 11 članova hrvatskog GSS-a koji su nam stigli jučer sa svojim 4 terenca, čini mi se, sa psom, tragačem, sa plovilima također. Ja ću napomenuti naše gledatelje da su nadležni u Bosni i Hercegovini kasno sinoć aktivirali mehanizam civilne zaštite Evropske unije i ono što je najvažnije za sada naglasiti jeste da je on već urodio plodom, tako da će se vrlo brzo ovim spasiteljima koje vidimo na terenu pridružiti mnogo veći broj spasitelja upravo iz Hrvatske. U Jablanicu je stiglo njih 50-ak sa dodatnim brojem i vozila i krupne i važne mehanizacije. Dobre vijesti koje su nadležne ovdje lokalne službe također nam mogle reći jeste da su im odobreni i novi zahtjevi koji su uputili prema domaćim vlastima kada govorimo upravo o broju ovih kamiona i bagera koji će i u narednim satima biti prijeko potrebni. Hrvatska nije jedina zemlja regije odakle bilježimo važnu pomoć. Ja ću naglasiti da su na putu prema Jablanici i spasitelji iz Srbije, njih 36 također sa teškim vozilima iz ove zemlje. Također nam je stigla ponuda za i druge vidove pomoći. Naglasili su da će biti raspoloživi da dignu spasilački helikopter ako to bude potrebno, da dovezu dodatni broj također kamiona ili bagera. Ono što je također bilo važno svim građanima Bosne i Hercegovine jeste i ona vijest koja je sinoć stigla iz Hrvatske, tačnije da je na telefonskoj sjednici vlada Andreja Plenkovića odobrila 10 milijuna eura za teško pogođena područja u Bosni i Hercegovini. Sve naše gledatelje u Hrvatskoj napomenuću da je također u vašoj zemlji aktivan i dalje humanitarni broj Crvenoga križa preko kojeg možete donirati 0,80 eura. Kada govorimo o humanitarnoj pomoći koja je u Bosni i Hercegovini, tu su zaista brojke impozantne. Najveće humanitarno udruženje u Bosni i Hercegovini zapravo oborilo je i zabilježilo rekorde humanosti, ako tako možemo da to sve nazovemo. Napravilo je najveću, najuspješniju web kampanju ikada, u koju se za nekih 30 sati od poplava priključilo više od 400.000 donatora. Ni tu ne govorimo samo o donatorima iz Bosne i Hercegovine, nego upravo i zemalja regije i svijeta. Tako da je u samo 36 prvih sati nakon poplava prikupljeno više od 2 milijuna eura pomoći. Zasigurno će i mnogo više biti potrebno s obzirom da su oštećenja brojna, evo putevi na domak Jablanice, važan put prema Mostaru i dalje nije prohodan. Mi već sada imamo potvrdu da se nećemo moći kretati mnogo dalje od ovog sela. Policija sprečava kretanje. Nije ovo jedino selo sa ogromnim ovakvim problemom u Jablanici, u mjestu gdje se mi nalazimo. Brojna sela su i dalje u potpunosti osjećaj
odsječena od ostatka općine. Na ovom području smo mi, dakle, na Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Broj stradalih za sada je, nažalost, 15. Treba napomenuti da je teška situacija i u centralnoj Bosni i Hercegovini, gdje je u Fojnici, gdje su izgubljena 3 života. Ovdje je i veliki broj povrijeđenih, njih oko 60, međutim, sada su zbrinuti na različitim mjestima. Stanovnici odavdje su evakuisani, oni su smješteni u hotele u Jablanici, kao i u starački dom. Međutim, oprečne informacije postoje o broju ljudi za kojima se i dalje traga. Ovdje su lokalni mještani i lokalne službe tvrdile da se radi oko nekih 20 ili 40 nestalih. Međutim, prema posljednjim informacijama iz policije, taj broj je oko 10. Mi svakako ostajemo tu i možemo se čuti kasnije sa najnovim informacijama. Velika hvala ti za sve ove informacije. Razgovarat ćemo dalje o temi koju smo prekinuli jer se kolegica uspjela javiti iz Bosne i Hercegovine. Svakako pratimo i dalje situaciju na pogođenim područjima čitavo vrijeme i povremeno. I na našem web portalu možete naći, a i na ekranu se ispisuje broj za pomoć stanovništvu Bosne i Hercegovine 060-9011 i 060-9010. Marko, stali smo zapravo kod pitanja, razgovarali smo i o tome što bi eventualna promjena na vrhu vlasti u SAD-u značila za situaciju u Ukrajini. Pa značila bi vrlo vjerojatno da Ukrajina gubi potporu, vojnu potporu ili veliki dio vojne potpore. Ali to se već jedanput u Ukrajini dogodilo. Ona je prije pola godine imala taj problem, odnosno pola godine je trajala blokada. Blokada zbog kojeg joj se najvjerojatnije sad dogodila probijanje fronta na istoku, gdje Rusija osvaja naselje za naseljem. I u tom slučaju vjerojatno nije sasvim sigurno ni koja će biti politika Kamale Harris prema Ukrajini i neki analitičari upozoravaju da bi se moglo dogoditi, da bi jednostavno Amerika mogla zaključiti da joj je prioritet sukob sa Kinom i da više energije, resursa i prioriteta prebaci na tu stranu. Ono što je govorila Ivana u Trumpova rješenja u 48 sati, to je tako strašan i grozan populizam koji dolazi iz najmoćnije svjetske države i nekoć perjanice demokracije, da je to zastrašujuće. Ne znam, i meni je, ja se uvijek pitam, ti si malo prije citirajući ovaj susret Milanovića s Rasmussenom, koje godine, 2012-13. Dakle, Rasmussen, recimo sada, kao bivši tajnik NATO, on ima jednu veliku konzulting firmu, radi dosta upravo na pitanju članstva Ukrajine u NATO. Ja sam na jednom međunarodnom skupu srela jednog čovjeka koji radi za njega, pitam, ok, ko je Ukrajina? I čovjek mi gleda, rekao, Ukrajina je država pod svojim granicama međunarodno priznata. Dakle, koji su ogromni delovi teritorija okupirani. I mi znamo, ponovno kažem, članak 5, dakle, napad na jednu državu, napad je na NATO, tu je taj rizik. Ja se opet vraćam, tu je taj rizik. Međutim, kakav će biti taj mirovni sporazum ili bilo kakav sporazum sa Vladimirom Putinom u ovom trenutku? Vladimirom Putinom koji aktivno radi na mijenjanju cijelog globalnog poretka od, ne znam, utjecaja na Europu do utjecaja na Afriku, gdje on zatvara cijelu svoju ekonomsku priču, vrlo samodostatnu, cijeli BRICS koncept koji se jača, tako da... Hoće li Ukrajina u konačnici, to je pitanje, morati da bi postigli mir, ipak pristati privremeno na neki To se ne zna. Ja mislim da je veće pitanje što se nakon toga događa. Tako, što nakon, ja apsolutno se slažem. Da li se Ukrajina postaje članica NATO-a? Da li ju se naoružava? Da li ju se čini... Evropske unije, ako hoćeš. Da li ju se pretvara u Evropski Izrael? Ili ovoga, i koji su dalji koraci Vladimira Putina? Vi mislite, ne znam, volio bih čuti, ja nikad ni od predsjednika Milanovića, ni od bilo kojih, kako bih rekao, ljudi koji zastupaju tu teoriju da će se Ukrajina morati odreći teritorija, ne postavlja pitanje što se događa iza toga i gdje Vladimir Putin staje. Znači, ne znam da li ljudi, koliko ljudi prate ono što se događa u Rusiji. Jer od 2014. do 2018. Ja se uvijek zezam tog nogometa do početka rata, si ti imao, dakle, tu Merkel, plin, cijelu tu okretanje te glave i onda su se svi začudili da se to događa. To je bila jedna putanja vrlo jasna
svega što je Putin radio, a svi su mu išli kleknut pred njega. Vladimir Putin, propagandni mediji ruskog režima, već dulje vrijeme znaju metnuti to u diskurs da Rusija nema granica. Mm-hmm. Rusija se ponaša kao imperija. Što je uopće cilj ovdje sada? Znamo li točno što je cilj Rusije u Ukrajini trenutno? Pa cilj Rusije je definitivno bio zauzimanje Kijeva i mijenjanje vlasti i pretvaranje Ukrajine u Bjelorusiju. Ona to nije uspjela u ovom trenutku, ali mi nemamo niti jednu garanciju, niti jedan pokazatelj, niti jedan jamac da ukoliko bi se prestalo pomagati vojnu Ukrajinu, da ruska vojska ne bi išla na Odesu, na Dnjipro, na Harkiv, na Zaporižje, to su sve gradovi od milijun ljudi. I onda to nosi, i onda bi se pokazalo da što, da Zapad nije pouzdan saveznik, kao što nije u Afganistanu. Zapad se povlači, Zapad svoje, one kojima tvrdi da pomaže, iznevjeruje, bježi i gleda prvenstveno svoje, vrlo trese se od mogućnosti da i dolazim da opet na tezu koju kaže Zoran Milanović, da je ova potpora Zapada Ukrajini zapravo vrlo dosta ja licemjerno. Samo jednu rečenicu, mislim da je užasno važna. Na Bledskom strateškom forumu sad, početkom 9. mjeseca, Julija Navaljna je bila gošća i rekla jednu užasno bitnu stvar. A to je, Europska unija mora imati strategiju za Rusiju. Što poslije? Što poslije? Jer samo te priče Putin. Mislim, Marko je jedan, ako ne najveći naš stručnjak za Rusiju danas. Nisam. Pa dobro, nemoj biti lažno skroman. Evo, meni jesi. Evo. I ovaj... I stvarno je pitanje te Rusije koja je sama po sebi univerzum. Dakle, ona nije država. Ona jest i veličinom i utjecajem sada i svim što znači. Što, dakle, vidjeli smo kako je završila pad Berlinskog zida, raspad Sovjetskog saveza, da smo dobili na kraju Putina koji opet ima neki svoj imperijalni plan. Dakle, što je s tom Rusijom? Ko je ta Rusija? Dakle, Korakova djeca, sve ove demokratske snage koje su se pokušavale boriti protiv tog režima su rasute sad po svijetu. Nemaju prava, nemaju ništa, niko s njima ne razgovara na taj način konstruktivni za nekakav dan poslije tog Putina. Ja se bojim samo da taj dan poslije ne bude nuklearna bomba. Bojim samo Marko završeno. Ne znam kako bi završio, ali aha, mislim da se treba obraćati pažnju na to što se događa u Rusiji, u što se Rusija pretvara i što Rusija tvrdi da želi napraviti. Mislim, vi imate ovog Aleksandra Dugina kojeg su mnogi eksploatirali puno prije nego što je postao što ovako utjecajan kao što je sada i koji doslovce zagovara okupaciju zapadne, odnosno, da, zapada Europe, istočne Europe, onog ne, do povratak, Berlina opet, da. Povratak do Berlina, da, to je nekakva glavna i čak teza da dijelovi istočne Europe žele biti pod okupacijom zato što, znači to je sad jedan switch, prije je Rusija bila treći put. To se kultiviralo. Niti Europa, niti Azija, mi imamo pravo i razloge za nekakav osebujan put razvoja. Sad je to prestalo, sad je taj propagandni moment prerastao u ne. Mi branimo istinske europske vrijednosti, tradicionalne i tako dalje. I to je jednostavno, to je priča koja se od visokog obrazovanja do osnovnoškolskog obrazovanja usađuje u rusko društvo. I koja nije samo u ruskom društvu, nego ima jako svoje, sad već počta, ima svoje duboke korijene na tom zapadu. Isto te vrijednosti koje Putin propagira. Dragi kolege, hvala vam puno na ovom iscrpnom... I čitajte Nesigurno, ja sam dobio ova knjiga. Dakle, čitajte naše kolumne na N1, čitajte Markovu knjigu i čitajte moje knjige. Čitajte svakako. Hvala vam puno što ste bili gosti. Točka na tjedan što ste izdvojili vrijeme ovo nedjeljno jutro. Mi ćemo na kratku stanku pa se vraćamo u studiju. O ovoj temi u našoj rubrici Tente dvoboja razgovaram sa Nikolom Mažarom iz HDZ-a. Dobar dan, dobro vam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. I Gordanom Bosancem iz Možemo. Dobar dan i vama. Dobar dan. Može odmah prvo pitanje vama, gospodine Bosanac. Slažete li se sa predsjednikom Milanovićem da je ova konkretna aktivnost NATO-a neka prekretnica u cijelom ovom ratu i da znači direktno uključivanje NATO saveza u rat s Rusijom? Teško je to jednoznačno, ja bih rekao, odgovoriti, zato što do sada smo mi isto tako imali već neke aktivnosti vezane za jačanje, sudjelovanje kroz NATO na granicama sa Rusijom, kada smo slali naše vojnike, u stvari na evropski dio granice sa Rusijom, što bi se jednako tako moglo gledati kao neka vrsta ono, davanje naznaka da je i NATO upetljan u ovaj sukob. Ali ono što čemu možda možemo mi malo kasnije govoriti, ono što nas ponajviše tu muči
i brine da cijelo vrijeme, da u stvari da Hrvatska u cijelom tom odnosu prema Ukrajini, kada su u pitanju međunarodne misije i operacije, često se nađu u poziciji da bude uvučena u nešto, da nekuda šalje vojnike, a nikada nije u stvari se pozicionirala da doprinosi mirovnim misijama kroz one civilne komponente, nešto o čemu smo mi u Možemo jako puno pričali, oko čega je bila i velika rasprava kada smo pričali o EUMAM misiji. Gospodine Mažar, za vas isto pitanje, je li ova misija nešto drugo, nešto veće, kako kaže Milanović, nešto opasnije nego ove aktivnosti u kojima smo sudjelovali do sad? Pa dobro, ajmo prvo vidjeti što je to Milanović izgovorio. Dakle, i u ovom prilogu kojeg smo vidjeli, apsolutno dvije neistine. Dakle, prva neistina koju je rekao da šaljemo vojnike u Ukrajinu, da on to neće dozvoliti. Onda je izjavio da on to nije rekao, pa je sad rekao da su mediji primili, pa je možda rekao i tako dalje. Dakle, jedna utvrđena činjenična laž. S druge strane je sada izjavio ovo, dakle, da je ovo korak naprijed da se NATO uključuje u rat, odnosno da NATO savez postaje jedna od strana u ratu, što je apsolutna neistina, ali to ne govorim ja ili sada netko od nas, nego dakle, vi imate odluku Ministarstva obrane koje je upućeno predsjedniku na popis, na potpis, imate dakle i vezano za Washington gdje je NATO imao svoj summit na kojem je by the way predsjednik predstavljao Hrvatsku i nije mu to smetalo, u kojem izričito stoji da će se politička odluka vezano za ovu misiju donijeti samo ako i na način da NATO ne ulazi i ne bude strana u ratu. Dakle, to je pod broj jedan izričito napisano. S druge strane, Ministarstvo obrane Republike Hrvatske još dodatno u svojoj odluci prema predsjedniku Republike piše, dakle, pod uvjetom da Republika Hrvatska, odnosno vojnici koji će biti upućeni, mogu biti samo na teritoriju saveznica i dodatno, znamo da Ukrajina nije u NATO, i dodatno kao osigurač ne mogu biti na području Ukrajine. Dakle, apsolutno ovim NATO ne ulazi kao strana i to piše. Dakle, neka predsjednik pročita što piše. Ok. Kada je govorio o tom, o toj deklaraciji koja je donešena na 75. obljetnici NATO saveza u Washingtonu, Milanović kaže da je on i tada rekao da Hrvatska neće sudjelovati u tome, ali da je ruku digao da bi druge zemlje koje žele mogle sudjelovati. Imamo li podatak koliko država članica Europske unije će sudjelovati u ovoj aktivnosti? Dakle, gledajte, ja sam i u prošlom mandatu bio član Odbora za obranu gdje smo donosili niz ovakvih odluka i što je kolega Bosanac rekao, dakle, mi šaljemo hrvatske vojnike u puno gore države i u puno država gdje je rat ili na pragu ili je već tamo nego što bi ih sada poslali u Wiesbaden u Njemačku, by the way, što je kilometarski udaljenije od Rusije nego gdje mi sada sjedimo u centru Zagreba. I takve odluke je potpisivao Milanović i kao predsjednik vlade. Dakle, on ih je upućivao i slao tada predsjedniku Republike da to odobri i tako dalje. Dakle, mi to sve imamo, dakle, već viđeno. Ovdje sudjeluju praktički sve države članice Europske unije, odnosno NATO saveza, koliko znamo, neće jedino Mađarska. Mađarska naravno ima svoje nacionalne interese, znamo po kojoj cijeni nabavljaju plin i naftu iz Rusije i tako dalje. Tu nam je jasna Orbanova politika. Ako mi želimo biti jedini uz Orbana, da nismo uz žrtvu, a ne agresora, ako podržavamo politiku Rusije. Jel vi pogledajte, ne moramo mi sad ovdje, dakle, pogledajte portale u Rusiji ovih dana, nakon te izjave Milanović. Samo jedan portal vam govori ovakvom tendencijom, ovakvim govorima dogodit će se ono što mi želimo, a to je pobjeda Rusije. Kako će glasati Možemo? Mislim, ja ću to propustiti saborskom klubu, ja sada nisam u saborskom klubu, ali mislim da ćemo biti na tragu onoga što smo i kao ranije i što smo i ranije govorili, da nama nedostaje naprosto to da se Hrvatska puno više pozicionira u tom sukobu kroz svoju civilnu komponentu. Često se to smatra da je to kao mekano, da je to kao nije vrijedno dovoljno pažnje, ali u stvari kad pogledate način na koji smo do sada bilateralno pomagali i pomažemo Ukrajini kroz razminiravanje, borbu oko liječenja PTSP-a, davanje isto podrške liječničkim timovima, vezano za istrage oko ratnih zločina. To su sve važni, užasno važni elementi i mi ne vidimo da Hrvatska mora vojno biti tu isturena, nego da upravo može kroz ove, ajmo ih nazvati, mekanije mjere sudjelovati. Dobro, sad će doći ova odluka kako ju je vlada uputila. Tako, a mislim, ako neće u njoj biti civilne komponente, ja ne vidim kako bi Možemo tu mogao biti ono za tu odluku, ali kažem, prepustit ću to kolegama u svom klubu. Ali postoji još jedna nama veća zabrinutost, a
to je da smo mi sada, evo, prošlo je 2,5 godine rata u Ukrajini, uskoro će 3, ulazimo od veljače iduće godine u 4. godinu rata. Znači, mi i sada ne vidimo nikakve aktivnosti prema tome da nekako se ide ka okončanju rata, nego cijelo vrijeme imamo poteze koji dalje na neki način guraju jednu i drugu stranu u više i više sukoba. I što osobno ja mislim da je to ok, naravno, Ukrajina se mora braniti, mora dobiti tu podršku jer vidimo napade, ali bi htjeli jednako tako vidjeti da naprosto neko počne razgovarati i ono o kraju, o mogućnostima završetka tog rata. Europska unija se tu dosta pogubila i vidjeli se na kraju da Viktor Orban karikaturalno se promovira kao nekakav mirotvorac zato što je izgubila ono svoj potencijal oko ono izgradnje mira i završetka mogućnosti sukoba. Neke azijske zemlje su to pokušale, nije se desilo. Tako da mislim da je došlo vrijeme da osim ovih poteza koji idu i prema NATO i deklaracija o daljim podrškama, vidimo kako možemo ići u tome da se rat zaustavi. Jer sjetimo se, sadašnje pozicije da je rat moguće jedino ukoliko se Rusija potpuno povuče, vjerojatno nisu realne. Ali ajmo se sjetiti i našeg rata. Mi smo 95. završili oružani sukob s okupiranim područjima. Znači, Hrvatska je oslobođena tek 3 godine kasnije kroz proces mirne reintegracije. I ponovno nam to sad dolazi nekako na stol i mi bi htjeli vidjeti taj neki plan. Da li je moguće u narednim koracima da se zaustavi rat, jer tamo su na stotine tisuća ljudi poginuli i ne može taj rat se pretvoriti ono u stratište na rubovima Europe. To je ono što je nama problematično. Između ostalog, ono što Milanović predbacuje i Plenkoviću, ali nekim drugim čelnicima Europske unije, jeste da su u toj potpori Ukrajini, kako on kaže, neiskreni, da zapravo stotine tisuća ljudi je poginulo, rat ne vidi se završetak, a cijelo vrijeme se na neki način produljuje ratni sukob, ne ide se prema miru. Možete li, imate li vi u perspektivi da je moguće ovaj sukob okončati diplomatskim putem i bez toga da Ukrajina ostane bez dijela svog teritorija? Dakle, jedini mogući način je diplomatskim putem i on će sigurno na taj način se i okončati. Ono što je bitno, da mi budemo prije svega iskreni prema hrvatskim građanima. Dakle, vidjeli smo predsjednika Republike koji doslovno straši građane da ćemo slati hrvatske vojnike u rat, da ćemo slati hrvatske vojnike u Ukrajinu. Prema tome, radi sada uskih političkih interesa predsjedničke kampanje, govori se nešto što činjenično nigdje nije stavljeno, da pače izokreću se riječi u sasvim nekom drugom smjeru. Ali što je kolega Bosanac rekao, dakle, moramo biti skroz otvoreni. Republika Hrvatska je do sada isporučila 11 puta vojnu pomoć Ukrajini. To je negdje sad čini mi se blizu već miliona i miliona eura. S druge strane, mi imamo uključenu civilnu komponentu već sada. Dakle, bilateralno. Naše firme, Doking je već razgovarao vezano za razminiranje, imamo vezano za elektroniku, vezano za energetski sektor, imamo ovaj dio vezano za naše mirne reintegracije. U konačnici Republika Hrvatska će sljedeći dana u Dubrovniku i ugostiti, dakle, konferenciju jugoistočnih zemalja Europe, mm-hmm. gdje dolazi i predsjednik Ukrajine Zelenski i gdje ćemo, dakle, i tu iskoristiti priliku vezano za, nažalost, naš dio iz Domovinskog rata, jer smo jedina europska zemlja koja ima to u bližoj povijesti i možemo na taj način sa našim iskustvima pomoći. Dakle, mi u Hrvatskoj demokratskoj zajednici ne bježimo od civilne komponente, da pače. S druge strane, želimo, ako smo u NATO-u, a jesmo, ja razumijem kolegu Bosanca, jer naravno njihova grupacija je bila i kontra NATO-a, tražila je neke alternative i kontra Europske unije. Znamo da je Jelena Miloš, koja je sada by the way bila na listi, bila kontra Europske unije i okej. Okay. Ali dakle, mi smo članovi NATO, mi smo članovi Europske unije, članovi smo Schengena, eurozone. Prema tome, nama je drago nakon potresa kad nam Europska unija pomogne. Nama je drago kad nam Amerikanci daju donaciju helikoptera, pomažu u našoj obrani i tako dalje. Ali moramo i mi onda biti vjerodostojni. I kratko što je kolega Bosanac rekao, dakle, da, Domovinski rat. Ja se sjećam osobno jedne sličice. Tada sam bio 4. osnovne i kao djeca smo bili ispred kuće, se igrali, odjednom se počelo sve tresti i to su dolazili tenkovi koji su došli iz Beograda preko Osijeka u Borovo Selo, sutradan su letjeli migovi i mi smo mahali. Dakle, ja sam mahao jer je stigla Jugoslovenska narodna armija, kasnije znamo šta se desilo. Prema tome, nemojmo biti sada naivni, nemojmo misliti da ako ne pošaljemo 2 časnika u Njemačku da će neko reći Hrvatsku nećemo dirati, nemojmo misliti da nema, dakle, sada situacija u Europi koje su praktički žarišta,
ajmo biti pametni, ajmo se držati onoga gdje smo, a ne da ostanemo kasnije sami pa nam svi budu krivi. Ono što Milanović cijelo vrijeme tvrdi da je Hrvatska preangažirana u sukobu u Ukrajini zbog nekih osobnih ambicija ili stavova Andreja Plenkovića. Mi smo vidjeli ovih dana i pozive na sjednice za vijeća za obranu, prije toga vijeća za nacionalnu sigurnost. Koliko Hrvatskoj šteti činjenica da mi imamo potpunu blokadu, dakle baš u situaciji rata u Europu, potpunu blokadu komunikacije i suradnje na liniji dvije vrhovne pozicije koje odlučuju o pitanjima vanjske politike i nacionalne sigurnosti? Pa s jedne strane tragično, tragikomično izgleda da ne šteti jer stvari se dešavaju, ali naravno real politički šteti i nikako nije dobro. Mi to govorimo već od kad je krenuo sukob između predsjednika i premijera, da puno toga je blokirano na vanjsko-političkom planu. Hoće li se Hrvatska recimo ovdje sad osramotiti, ne budu li njezina dva ili do pet časnika otišao ovih spada? Pa mislim da se, neće se osramotiti. Sigurno će jedan dio, sigurno će predsjednik biti okarakteriziran kao nekakav proruski igrač, što isto ne bih rekao da, mislim, nije sigurno točno. Ali ponovit ću ono što mene najviše tu brine u ovom sukobu i općenito u vanjskoj politici Hrvatske vezano za sukobe, što mi nemamo izgleda taj kapacitet te ono peace building i mirovne ono misije. Zašto mi ne bi bili, evo na primjer, prepoznati kao zemlja koja ono može eventualno staviti nešto na stol što je malo drugačije samo od tog vojnog doprinosa i koja bi bila nekakav akter koji bi mogao okupljati možda različite strane da se tom ratu stane na kraj. Jer ja mislim da taj koji izvede način da stavi zaračene strane za stol i da proba vidjeti neko rješenje, da taj će biti ono itekako priznat u međunarodnoj zajednici, a ne samo onaj koji ono doprinosi na hrpi oružja još više oružja. Gospodine Mažar, je li zapravo izgledno i realno da ovaj tjedan kada to dođe na glasanje u Sabor, dvotrećinska većina neće postojati za ovu odluku? Pa to ćemo vidjeti. Dakle, na tragu ovoga vašega pitanja, premijer Plenković je odmah dan poslije agresije Rusije na Ukrajinu tražio predsjednika da zajedno sjednu na stol vezano za tu novu situaciju. Predsjednik je to odbio i naravno da nam šteti to. Ono što ste pitali isto kako će ovo sve završiti, evo vidimo. Dakle, imate ruske portale koji ne prvi put, već ko zna koji put, veličaju Milanovića kao njihovoga igrača u ovom dijelu Europe. Imate dakle NATO, Europsku uniju, gdje svi osim Mađarske su za sada iskazali potporu i prema tome ili će Hrvatska biti kao proruska zemlja ili će Hrvatska biti s Orbanom uz ruku u ruku ili ćemo biti gdje pripadamo u slobodan zapadni svijet i boriti se za žrtvu, a ne za agresora. Prema tome, dvije trećine, dakle, super, ako ćemo kolegu iz HDZ-a sad kako se ograđuje od Orbana, to je veliki napredak. Ali govorimo o konkretnoj stvari. Da, dvije trećine. Pa dobro, i vaša kolegica bila na listi za Europski parlament, a bila protiv Europske. Ne, je bila protiv toga da je uništava brodogradilišta, ali to je druga tema. Dvije trećine dakle, zastupnika bez SDP-a, bez Mosta, koji je već najavio da će glasati protiv izgledu i bez Možemo, teško će biti postići. Dakle, izgledno je da ponovno neće proći ova odluka. Pa vidjet ćemo, dakle, neki zastupnici imaju priliku da onu sramotu od 16. prosinca, kada nisu poduprli vezano za EUMAM, sada isprave. Mislim da nakon 2,5 godine i dok ovdje sjedimo u studiju, a djeca i žene ginu u Ukrajini, malo trebamo pogledati sebe u ogledalo i vidjeti, dakle, da smo mi ipak zemlja koja isto nastala u borbi za svoju slobodu i da smo bili žrtve. Možda bi trebalo sjesti za neke stolove pa razgovarati na nekoj ozbiljnoj razini tamo gdje se odlučuje. Apsolutno, pogotovo što kažem, ulazimo u četvrtu godinu rata, ljudi. Ajmo, dokle će to trajati? 20, hoćemo imati 20 godina sukob na granicama Europske unije. Koliko ljudi? Znači, milion? Mislim, ajmo vidjeti, ok, razumijemo. Da. Još jednu stvar želim da prokomentiramo, pred kraj smo s našim vremenom, a to je pitanje američkih izbora koji su početkom studenog. Što se mijenja, promijeni li se tamo predsjednik, administracija, pobjedi li Trump? Konkretno za Ukrajinu. Pa dobro, mi smo vidjeli predsjednika Trumpa kada je bio u toj poziciji, njegov odnos prema Europi, prema NATO, vidjeli smo da je on tu išao u slabljenje te jedne priče. Vidjeli smo da on ima jedan koncept koji, ne znam, evo sad recimo kaže da bi trebalo bombardirati nuklearna postrojenja u Iranu i tako dalje. Dakle, ima jednu svoju, ja bih rekao, dosta radikalnu politiku koju i on sam iskazuje, Amerika the first ili great again. Dakle, njemu je bitna Amerika, a ne cjelokupni svijet. Mislim da mi moramo kao Europa surađivati i kroz NATO i kroz sve druge međunarodne organizacije, ali samo tako možemo postići mir i u Ukrajini, ali isto tako i na Bliskom istoku.
Mislim, isto pitanje de facto. Da, Trump je potpuno ono nepredvidiv i naravno nadamo se da neće dobiti izbore, ali ono što je dobro sa pojavom Trumpa, da se nekako Europska unija došla malo više sebi i shvatila da ono ne može biti toliko ovisna o samo Sjedinjenim Američkim Državama i tu je sad neka prilika u stvari da izgradimo uniju jaču i otporniju. To će uzeti neko vrijeme, ali nadamo se da Trump neće dobiti te izbore, ali ako hoće, to sigurno neće dobro završiti niti za Ukrajinu, niti za Europu. Još jedno samo pitanje za kraj ovog našeg razgovora. Malo skačemo s jednog rata na drugi, ali još jedna razlika u stavovima kad je riječ o situaciji na Bliskom istoku. Predsjednik Milanović zalaže se za priznanje Palestine. Koja je pozicija HDZ-a? Pa dakle, nemamo mi razliku što se tiče proglašenja neovisnosti Palestine. Mi kao HDZ apsolutno smo za to, da, ali je razlika u tome što mi tražimo politički proces koji će dakle ići u smjeru dvije države koja će jedna pored druge živjeti u koga miru, već traje taj politički u napretku. Proces. Jel šta mi sad imamo do sada? Imamo do sada priznatu Palestinu od niza zemalja i kroz UN i kroz Europsku uniju i tako dalje. A šta imamo? Najveće krvoproliće u posljednjih 20 godina. Dakle, priznanje kao priznanje simbolično ne donosi ništa, ali priznanje kroz politički proces će donijeti mir. I mislite da je politički da proces moguć nakon ovoga što se dogodilo u posljednjih godinu dana i da će on donijeti rješenje brzo? Pa nažalost, mi sutra obilježavamo godišnjicu terorističkog napada Hamasa na Izrael kada je preko 1200 ljudi, prvenstveno mladih, ubijeno i 250 talaca odvedeno. I to je sigurno nešto što je napravilo kaskadu daljnjega, dakle, terorizma koji se događa tamo i pitanje kako će to završiti, ali i mi znamo i kroz našu povijest i u konačnici kad smo se mi vratili u naš Vukovar da je to bilo zahvaljujući razgovorima, pregovorima, a ne oružju. Naš stav je tu jasan. Mi od početka kažemo da je Palestinu potrebno priznat. Slažem se da priznanje Palestine neće zaustaviti taj rat, ali to je užasno važna poruka u ovom trenutku, pogotovo kada bi učinilo nekoliko još članica Europske unije prema Izraelu. I mislim da je sada svima potpuno jasno, ne znam tko više može gurat glavu u pjesak, da Izrael stvarno ono pretjerao po svim mogućim ono standardima ratovanja civilizacijskim i da su potrebne puno odlučnije mjere protiv Izraela. Mene srce boli da ova zemlja to ne može učiniti. Kad kažem odlučnije mjere, to znači prekinuti vojnu suradnju, ići isto tako sa zabranom izvoza oružja, možda razmišljati o tome da se zabrani i ulaz nekak vođama te izraelske agresije na Palestinu, da oni dolaze na teritorij Europu. To su sve inicijative koje se već dešavaju u Europskom vijeću. Naprimjer, povjerenik Borrell je tražio da se dvojici ministara zabrani, pa Hrvatska se ni tu nije mogla pozicionirati. Sutra je rasprava ponovo. Imat ćemo ponovno u Strasburu tu raspravu, ali ja mislim, ja ne znam što sad više čekati. A ono što mene samo ono isto tako boli, mislim da je eventualno hrvatski sigurnosni sektor dosta ovisan možda o izraelskom i da se čisto iz te neke pragmatike tu kalkulira, ali ja mislim situacija je otišla naprosto predaleko i mora se puno oštrije Hrvatska postaviti. Republika Izrael, dakle, brani svoj suverenitet isto kao što ga je Hrvatska 90-ih branila i tu ima našu podršku. Isto tako, Republika Hrvatska, i to kolega zna, šalje humanitarnu pomoć konstantno u Gazu. Koja više, dakle, ne dolazi do tamo. Izrael ni UN radi, više ne da radi tu. Ono što je meni zanimljivo, dakle, da predsjednik Milanović i dio oporbe se sada zalaže za priznanje Palestine, države, dakle, za nešto što još nije uopće stvoreno kod država. Ne znamo ni granice, ni vlast. 20 godina tamo izbori nisu bili, a ovdje gdje imamo suverenu, samostalnu, neovisnu europsku državu Ukrajinu, koja, dakle, brani svoj suverenitet, tu je teško poslati pomoć. Dakle, ovdje gdje je sve jasno, gdje se krši međunarodno pravo, nismo ni za malu pomoć. 91. godine, tako smo mogli reći da nisu bile jasne granice Hrvatske, mogao je neko imati tu teoriju, pa su nas priznali. Znamo koliko je to priznanje značilo. Ponovit ću, priznanje neće zaustaviti rat, ali su sada potrebni odlučni koraci. Ja mislim da se više nema šta kalkulirati. Ovo je sada stvarno civilizacijsko pitanje što se tamo dešava. Granice Republike Hrvatske su međunarodno priznate i bit će mi drago da dođete u Vukovar pa ćemo vidjeti granicu. Hvala vam puno što ste bili gosti Točke na tjedan. Mi ćemo na kratku stanku pa se vraćamo u TNT. Gost intervjua tjedna, Točka na tjedan, danas je Dragan Primorac, znanstvenik i kandidat za predsjednika Republike kojeg podupiru vladajuće stranke HDZ, DP, HSLS. Dobar dan, gospodine Primorac, dobrodošli u Točku na tjedan. Hvala lijepo na vašem pozivu. Otvorila sam ovaj intervju namjerno ovom izjavom koji je jučer dao, odnosno prekjučer, predsjednik Republike. Čini mi se da je ovo do sad
najjači frontalni napad na vas kao protukandidata od strane predsjednika Milanovića. Kako zapravo odgovarate na tu tezu da vi uopće niste neovisni, da ste drveni lutak, kako on kaže, na onim uzicama Andreja Plenkovića? Pa predsjednički kandidat Zoran Milanović radi ono najbolje što on može u pogledu vrijeđanja, omalovažavanja i svega onoga što ne pripada hrvatskom čovjeku. I to je njegov stav i zbog toga će izgubiti izbore, jer Hrvatska je umorna od takvog oblika ponašanja koje je potpuno neučinkovito, koje samo stvara, ja bih rekao, razdore u hrvatskom društvu. I u konačnici se postavlja pitanje, ako tako može razgovarati predsjednik Republike Hrvatske, zbog čega jedan učenik u osnovnoj školi srednje ne bi vrijeđao svog nastavnika, zbog čega dijete ne bi vrijeđalo svoje roditelje. Tako da ovo što on radi zapravo je vrlo štetno za cijelu Hrvatsku, a u proteklih 5 godina smo došli u poziciju da pored toga što je štetno, zapravo da je pokazao jednu kompletnu neučinkovitost u funkcioniranju funkcije predsjednika države. E sad, ako govorimo o ovisnosti, vi ste jako dobro rekli, dakle, ja kao znanstvenik koji je 15 godina izvan politike, koji nema nikakve dodirne točke, koji živi na 3 kontinenta, ja bi trebao biti ovisan o politici, a on koji je kao ovisan o Andreju Plenkoviću, da, on kaže. A on koji je kao predsjednik države srušio sva moguća načela demokratske države, ušao u stožer SDP-a i najavio svoju kandidaturu na funkciju premijera države, što je ne samo rušenje temelja pravne države Republike Hrvatske, on kao pravnik to treba znati, on nije politički povezan. Dakle, svaki glas za Zorana Milanovića nije samo glas za SDP. To je glas za onu Hrvatsku koja je iza nas. Hrvatsku koja nas je odvela u prošlost, Hrvatsku koja je dovela do podjela i Hrvatska zapravo koja danas više nema nikakvu budućnost ako on ostane u bilo kakvom obliku u političkom životu Republike Hrvatske. Je li glas za Dragana Primorca jednako glas za HDZ i glas za Andreja Plenkovića? Mi smo sada čuli upravo jučer još jednu vijest pored svih ovih političkih opcija Hrvatske socijaliberalne stranke, Domovinskog pokreta, Hrvatske stranke umirovljenika. Od jučer je Hrvatska narodna stranka dala potporu. Tako da sad imamo. Dobro, ali je činjenica da je HDZ taj koja je vladajuća stranka već treći mandat u Hrvatskoj, da su oni stali iza vas. Zapravo vam to daje, jel bi vi uopće išli u kandidaturu da vam HDZ nije odabrao i dao vam potporu? A vi dobro znate, ja kad sam krenio u kandidaturu, nekoliko dana nakon toga je Hrvatska demokratska zajednica meni dala potporu i ja na tome zahvaljujem. Postavljam da je to ranije dogovoreno. Pa gledajte, kad vi pogledate cijeli kontekst političke utakmice u Republici Hrvatskoj, vi znate kako je bilo moje ponašanje uvijek. Pratili ste dugo. Sjetite se samo 2009. godine. Dakle, kao najpopularniji ministar krenuli smo gradnju Hrvatske države znanja. U jednom trenutku, kad je tadašnji premijer odredio rezat proračun, ja sam mu rekao, gledaj, ti to napraviš, ja odlazim. Kao prva osoba na političkom životu Republici Hrvatskoj, dao sam ostavku, odrekao se mjesta u Saboru, svih beneficija i pune plaće 6 mjeseci i druge i vratio se s njim Američke države. Dakle, utjecaj od bilo koga u ovoj državi na mene je nula. Na mene mogu utjecati samo hrvatski građani. Ali dobro, činjenice, evo, nakon svega toga što ste napravili, sudjelovali ste u predsjedničkoj kampanji, dobili ste nešto preko 5% glasova. Da. Biste li išli u ovu kampanju da vam HDZ nije dao potporu? Kad je HDZ odlučio da će mi dati potporu kao i druge stranke, znate zbog čega on to napravio? Zbog toga što su svi rezultati tadašnjih anketa i svega pokazali da dobija nove predsjedničke izbore. To je početak i kraj svega. Koliko ste vi neovisni, dakle, od HDZ-a koji vam daje potporu i bez čije potpore, hoćemo biti realni, vjerojatno ne bi tako stajalo. Da, dobro ste rekli. Ba, znate čemu se radi? Kad ste ostvaren u životu poslovno, znanstveno, financijski, vi nemate potrebu o nikom ovisati. Moj stav je samo jedan. I to stalno govorim. Nakon bilo kakvog političkog mandata, čovjek treba hodati hrvatskim ulicama, opušten, uzdignutog čela i čistog obraza. I to vam je nit vodilja koja mene prati cijeli moj život. Nije bilo jednostavno otići. I nije bilo jednostavno donijeti neke odluke. Ali ako vidite kuda Hrvatska ide, kako ona suvereno tone, kako imate predsjednika države, koji zapravo u 5 godina svog mandata nije napravio niti jednu stvar po čemu bi ga bilo koji građan, vi i ja, mogli upamtiti po nečem dobrom, to nužno ne znači da on loš čovjek. Sutra kad prestane biti predsjednik države, ja ću mu biti prvi koji će mu u životu pomoći oko medicinskog savjeta ili nečeg drugog, ali on jednostavno mora otići, jer Hrvatska na ovaj način nazaduje. Pa pogledajte samo pitanje oko NATO-a. NATO nastavlja sa strane, jer imate čovjeka koji je u Washingtonu bio kad je deklaracija
potpisana, kad je izglasana, gdje u točki 15 vrlo jasno stoji jedna odredba koja kaže da se NATO neće uključiti u ratne vojne operacije. A on, zbog toga što mu je potrebno potpora, valjda hrvatskih građana koji misli da može na jedan poseban način izmanipulirati, kreće izgovarati neistine. To ne pripada hrvatskom predsjedniku. Dozvolite mi nešto reći. 2015. godine, vi znate da je svakih nekoliko tjedana po 300 hrvatskih vojnika odlazilo u Afganistan. Među njima i hrvatski piloti koji su sudjelovali u ratnim operacijama. To je licemjerstvo koje je nezabilježeno na hrvatskoj političkoj sceni. Vi biste potpisali ovu odluku koju vlada šalje da hrvatski časnici sudjeluju u ovoj NATO-voj akciji? Pa koliko mi svi znamo, Wiesbaden u neposrednoj blizini Frankfurta, unutar Evropske unije, i svaki normalni čovjek bi potpisao nešto što se tiče, ja bih rekao, ponašanja kojeg smo potpisali sa NATO bez ikakve šanse da takvi ljudi sudjeluju u bilo kakvim ratnim operacijama. Eto, to je moj stav. Dakle, vi biste ovo potpisali? Da, kao i svi što su potpisali. Kako tumačite onda da evo HDZ vrlo izgledno neće moći dobiti 2/3 za tu odluku, jer ne samo SDP, nego i MOST, i ni Možemo, gotovo čitava oporba najavljuje da će biti protiv? Pa znate što ja mislim da se događa? Ja bih želio da se u budućnosti stvari na drugačije Hrvatska. Pod mene, po meni, je iznimno važno da li je neko domoljub i šta on čini za Hrvatsku. Ne toliko koja je politička opcija. Nema nikakvog razloga da bilo koja politička opcija ne prihvati nešto što je dobro za Hrvatsku. Ako ćemo se mi natiti i govoriti zbog toga što smo mi lijevi ili desni, to su opet tipične podjele koje on zagovara, onda Hrvatska nema šanse za budućnost. Mi govorimo o 3,8 milijuna. Zašto je ovo sudjelovanje u toj akciji NATO-a dobro za Hrvatsku? Milanović tvrdi da je to upravo suprotno, da se time Hrvatska nesrazmjerno svojoj veličini i ulozi danas u međunarodnoj zajednici uključuje u... Pa Milanović je uspio upravo zbog tih svojih stavova napraviti nešto što je gotovo bilo nemoguće postići, a to je da svim ruskim portalima on postao zvijezda. I sad ako vi imate čovjeka koji vodi jednu državu, koji radi protiv NATO-a, nemojmo zaboraviti, nikada srpska agresija se ne bi dogodila na Republiku Hrvatsku. I ogromna žrtva nikada ne bi bila plaćena od strane Hrvatske da je Hrvatska bila članica NATO-a. I sad imate predsjednika države... Ali Ukrajina nije članica NATO-a. Pa naravno. I zato... Ukrajina nije članica NATO-a. To je glavni Milanovićev argument. Njegov je glavni argument da će odlaziti postrojbe NATO-a u Ukrajinu, što vam je u točki 15 rezolucije, da ju je pročitao, a bio je na tom sastanku, piše eksplicitno da nikada države članice NATO-a neće sudjelovati u vojnim operacijama u Ukrajini. Početak i kraj svega. Kako vi gledate na cijelu ulogu, ne samo ulogu Hrvatske i njen angažman u Ukrajini, mislite li da je on, da smo preangažirani, kako kaže Milanović, evo uskoro imamo idući tjedan i tu jednu veliku konferenciju na kojoj dolazi predsjednik Zelenski, ili da djelujemo sukladno politici Evropske unije? Bilo bi jako zanimljivo njemu postaviti pitanje. Da li on želi Hrvatsku izdvojiti iz NATO-a u trenucima najveće globalne političke situacije i prepustiti je samoj sebi? To je temeljno pitanje. Ja sam stalno u kontaktu sa ljudima koji vode pojedine segmente najrazvijenije država, zemalja, država članica NATO-a. Svi su zbunjeni jer zapravo ne znaju što se događa. Sjetite se stava njegovog nedvosmislenog da Finska i Švedska ne smiju ući u NATO. Bez mogućnosti stvaranja ili davanja veta, on prijeti vetom. Sjeti se koliko je daleko to sve otišlo u jednoj fazi kad je Hrvatska gotovo bila izolirana. Ako kažemo, ponovo se vratimo, ako ste bili premijer i 2015. godine riskirali živote hrvatskih ljudi, ne Kolinda Grabar-Kitarović, ne Ivo Josipović, nego ti, premijeru Milanović, i slali više od 1000 vojnika u Afganistan, u ratne operacije, čemu to licemjerstvo? A znate što vam je najgore u političkom svijetu, inače u životu, počeš od obitelji? Kad pokušavate biti ono što niste, patvora. I to zapravo samo hrvatski birači mogu kazniti na ovim izborima. Moja inspiracija će uvijek biti istina, govorit ću je u lice, bez obzira kome se ona sviđala ili ne, ali nikada neću vrijeđati. Koliko Hrvatskoj ugledu u međunarodnoj zajednici šteti činjenica da mi zapravo već godinama, evo već petu godinu, mi nemamo praktički gotovo nikakvu komunikaciju predsjednika i premijera o vrlo važnim pitanjima u kojima predsjednik ima ovlasti. Vi znate, to je i vojska i sigurnosna politika, vanjska politika. Vi ste to jako dobro primijetili. I mislite li da je isključivo Milanović za to odgovoran? Sve je krenulo s njim.
apsolutno je sve krenulo s njim, a danas kad razgovaramo, ja sam duboko, znate sami, u području forenzičkih znanosti gdje je nacionalna sigurnost, onda vam mogu reći, u trenucima jedna od najvećih globalnih kriza koja se događala u povijesti, vi imate sustav nacionalne sigurnosti koji je ugrožen jer je predsjednik tako odredio da će biti. A ali predsjednik je evo već nedavno pozvao premijera da sazovu zajednički sjednicu nacionalne sigurnosti i sjednicu Vijeća za obranu. Sjajno se sjetio dva mjeseca pred poraz na predsjedničkim izborima. Kao da nije bilo tinte u njegovoj olovci 5 godina. Što vam to govori? Da to sve što čini, čini u predizbornu svrhe, što je katastrofalno. Dakle, vi smatrate isključivo Milanovića odgovornim za činjenicu da nam ne postoji nikakva komunikacija. Pa to je 5 godina uspio napraviti. Mislim da nema čovjeka u Hrvatskoj državi koji će vam reći suprotno. Ne mislite da postoji odgovornost premijera Plenkovića koji odbija evo, u zadnje vrijeme uvijek više? Vam, gledajte, uvijek vam reakcija izaziva kontrareakciju, ali nemojmo zaboraviti da intenzitet Milanovićevih, ja bih rekao, svih nastojanja zadnja 2-3 mjeseca neposredno pred predsjedničke izbore. Što vam to govori? To govori da 5 godina života mu je vjerojatno bio najveći stres ili ne znam što, šok u tišini Pantovčaka kad onaj paun krikne, ja ih znam često čut kad prođem vozilo, i sjetio se u jednom trenutku da je dobro da će dobiti veći postotak glasova. Ja nisam apsolutno protiv nikakvog dijaloga, ali kad taj dijalog otvarate 2 mjeseca pred predsjedničke izbore, onda to nije iskreno, nije korektno, nije pošteno prema hrvatskim građanima. Mislite da ćete vi imati bolji dijalog sa predsjednikom vlade, premijerom? Ne samo sa premijerom vlade. Ja ne znam niti jednu osobu na hrvatskoj političkoj sceni da ja s njom imam kakav animozitet, kakav prijepor. Pa to je jedna od ključnih stvari koje ću napraviti tijekom mog imenovanja za predsjednika. Okupit ću sve političke aktere kako bi omogućili stabilnost, unutarnju stabilnost. A nakon toga krećemo svijetu pokazati da sramota koja se dogodila oko neimenovanja veleposlanika, konzula i slično, da ide u povijest. Idemo krenuti prema Hrvatskoj kako građani Hrvatske zaslužuju. Hoćete li vi ići na princip pola-pola kako je to do sad bilo kad je konkretno riječ o veleposlanicima koje ste sad spomenuli? Imate li svoj popis ljudi koje želite vidjeti negdje u svijetu? Ja vam moram priznati, možda je to djelovalo na mene zbog znanosti, zbog svega. Ja sam cijeli život živio prema kriterijima da svakome pripada ono što mu ide sukladno zakonima i pravilima. Bilo koji put kad vi skraćujete, to neki zovu u Americi deal, ili neka trgovina, to je katastrofa za svako društvo. Ja bih se sramio da imam veleposlanika koji zastupa Hrvatsku na mjestu kojemu ne pripada. Tko može na mene imati takav utjecaj? Ne, ja vas pitam, postoje li ljude koje ćete vi tražiti da budu veleposlanici? Ne, ne postoje apsolutno. Znači vi ćete prihvatiti sve što vlada pošalje? Ja neću prihvatiti nikoga dok se mi ne dogovorimo. Vi znate da predsjednik i premijer imaju pravo zajedno odlučivati. I prolazi se kroz svakog kandidata sa obrazloženjem zbog čega bi neko bio veleposlanik u jednoj državi, a drugi ne bi bio. Idemo pogledati njihove sadržaje, idemo pogledati njihove životopise. Što mogu dobro napraviti za Hrvatsku? Ako je to rješavanje određenih ljudi da ih se negdje udomi, što se događalo u prošlosti, to je katastrofa. Taka me politika ne zanima. Zanima me politika imenovanja najizvrsnijih koji će našu domovinu predstavljati u najbolji mogući svijet. A ja vam to znam, jer kontaktiram sa velikim brojem veleposlanika. Kolika vam je prijetnja u ovoj kampanji, zapravo jedna navada hrvatskih birača, da ne vole staviti, kako se to kaže, sva jaja u istu košaru, odnosno HDZ ima evo već treći mandat vlast na izvršnoj razini u vladi. Koliko je to opasnost da oni neće htjeti još jednog HDZ-ovog kandidata i na Pantovčaku? To je zanimljiva observacija i to su mi ljudi rekli kad sam se još vraćao u Hrvatsku i to ste jako dobro rekli. Ali ovih zadnjih 5 godina je riješilo sve dileme. Znači, ako ste sad imali čovjeka kojemu je cijeli mandat bio posvećen vrijeđanju, omalovažavanju, a ne daj Bože da si vezan za HDZ, ne daj Bože na bilo koji način, možda vi kad budete s nekim ministrom više od 10 minuta ćete biti povezani sa HDZ-om, onda je to katastrofa i građani su vidjeli da je to argument koji više ne stoji. Jedino što stoji, a to je sinergija i simbioza u djelovanju. I taj mu argument neće proći, pogotovo zato. Ali postoji argument straha od jednog jednoumlja, da će jednostavno na svim razinama vlasti biti jedna partija. U demokratskom društvu, u današnjoj Hrvatskoj državi, šansa da se dogodi nešto slično poput toga je, pogotovo kad imate nezavisnog ili nadstranačkog kandidata poput mene, manja od nule. E pa sad se zato vraćam na to početno pitanje. Koliko ste vi nezavisni? Koliko ćete moći funkcionirati, evo, budete li izabrani za predsjednika, mimo onoga što od vas traži Andrej Plenković? Jer smo i sada vidjeli, ako Andrej Plenković kaže da Zoran Milanović ne zaslužuje suradnju, on s njim ne surađuje. Nije li u ovom razdoblju se upravo ta pozicija predsjednika Republike
ne samo zbog ponašanja Milanovića, nego i zbog stava Andreja Plenkovića prema toj poziciji, jednostavno urušila njena važnost. Vidite, jedno najveći zabluda je da je uloga i ustavna ovlasti predsjednika da su male. One su goleme. One su goleme, ne samo u segmentima stabilnosti unutarnje politike. Ali vidite politike. Da ih je moguće blokirati. Ne, nije ih moguće blokirati. Evo sad, četiri godine nama su svim točno. Diplomatskim predstavnicima točno. U stranim državama istekli mandat. Četiri godine da. Niko nije imenovan. Ja ću vam vidite reći da samo je moguće jedan primjer blokirati da vidite ko što blokira. Jer vi znate koliko je Hrvata sada u Sjedinjenim Državama, u Australiji. Imamo niz prijatelja u Pittsburghu, Clevelandu. Radi se o desecima tisuća Hrvata. Nije se moglo osnovati predstavništva konzularna gdje će ti ljudi glasovati. Znate zbog čega? Zbog toga što nisi dobila suglasnost predsjednika države. Drugim riječima, ljudi iz Clevelanda, Pittsburgha, koji imaju hrvatsku putovnicu i sva prava da glasuju, moraju letiti u New York, potrošiti novce jedan dan kako bi glasovali. Pa to je uskraćivanje osnovnih temeljnih ljudskih prava. Da se to dogodi jednom Amerikancu, imate potres u državi. Dakle, vidite o čemu se radi. Dobre, ja vas pitam za tu neovisnost. Da. Na koji način ćete vi biti neovisni od HDZ-a? Za početku, koliko može biti neovisni ako su vam oni dali potporu? Pretpostavljam da to nije bilo, evo ti potpora i ništa ne tražimo. Upravo je tako bilo. Upravo je tako i drugačije nikako ne HDZ ništa ne traži za uzvrat. A što može tražiti? Što može dobiti? Jel vam HDZ financira kampanju? Ovu kampanju ću financirati dijelom ja, financirat će sve političke opcije koje mi daju potporu i financirat će ljudi koji vjeruju u pobjedu. Ovako strateški vodite, imate li u stožaru sve ljude iz svih tih stranaka ili vi imate neki svoj tim? Uglavnom, svi ljudi sad koji su u mom stožaru koji mi formiramo su apsolutno moja ekipa, sveučilišnih profesora, uključujući ljudi koji sa mnom rade iz poslovnog svijeta i nikakvu dodirnu točku nemam sa strankom, osim što sa strankom komuniciramo i zahvaljujem stranci na toj potpori koju je pružila. Nije jednostavno, nije jednostavno stranci koja je najveća u Hrvatskoj dati potporu nadstranačkom kandidatu. Moje pitanje vama, možete li zamisliti u bilo kojem trenutku da je SDP to napravio za nekog nestranačkog kandidata? Šansa je nula. To govori o jednom ogromnom iskoraku koji se događa ovih dana u Hrvatskoj. I zbog toga ću dobiti ove izbore i pobijediti na izborima. Jer ja vam kažem, moj jedini motiv ulaska u predsjedničku utrku je da nešto napravim za domovinu Hrvatsku. Drugog motiva nema. Moje srce je potpuno čisto. Moj ego sam suprimirao kao mu je došlo vrijeme da ga suprimira. Niko me ne može impresionirati, niko me ne može kupiti, niko me ne može ucijeniti i nitko mi ne može reći što ću raditi. Ja sam to pokazao sa svojim životom i ja ne ovisim o nikome, ali ću učiniti sve da Hrvatska ide naprijed. Dobro, to da ide naprijed ima svoje neka i ograničenja, sami smo rekli sukladno ustavnim ovlastima koje nisu male, ali nisu baš ni prevelike kad je riječ o ovim nekim stvarima koje najviše muče hrvatske građane i od malih mirovina, od korupcije, od čitavog niza problema. Imali smo nedavno situaciju sa nedovoljnom medicinskom rehabilitacijom za djecu s teškoćama u razvoju. I reći ću vam kako ja gledam na to, ako mi dozvolite. Mogu? Da. Vrlo jednostavno. Dakle, kroz suradnju s vladom, prvo morate imati timove koji znaju što je potrebno Hrvatskoj. Kad je riječ o umirovljenicima, ja ću dotaknuti dva pitanja. Umirovljenike i demografsku politiku koja je iznimno važna za vrtić. Aj kad smo kod umirovljenika, može. Idemo samo pogledati. Evo, ovaj tjedan imali smo prosvjed umirovljenika na Tvrdu. Pogledat ćemo što je o tome rekao vođa prosvjeda, što premijer Plenković, pa ćemo razgovarati dalje. Predsjednik vlade misli da su stariji ljudi glupi, da ništa ne razumiju, da ne razlikujemo formulu od usklađenja mirovina sa kojom vlada nema nikakve veze i od formule za izračun mirovine. Oni se cijelo vrijeme hvale kako mirovine rastu. Ne rastu mirovine, samo se usklađuju obzirom na rast cijena i plaća, ali nikad za onoliko koliko rastu cijene i plaće, već uvijek manje. Predsjednik vlade kaže da će za 4 godine velikodušno prosječna mirovina biti 750 eura. Ali je zaboravio kazati i podsjetiti na sve na obećanje iz 2016. godine kada je rečeno da će prosječna mirovina biti 60% prosječne plaće. A sad je prosječna plaća 1320 eura, što znači da je danas prosječna mirovina trebala biti već 790 eura.
netko kaže od takozvanih predstavnika umirovljenika koji su se slizali sa vladom da smo se mi prodali, da mi zastupamo neke druge interese, ali čije interese oni zastupaju kad kaže da su naša traženja populistička i kaže da mi tražimo halo, do 99. godine prosječna mirovina je bila 80% prosječne plaće, sad je na 40, prepolovljeno. Dakle, oni guraju rastuće siromaštvo i kažu da se ne može, a može. Njihove nebuloze i tvrdnje kako nam je svaki dan bolje, neka pokušaju prodati unutar svojih stranaka i onima koji su kupili. Mi se prodati ne damo, a mi vas izdati nikada nećemo. Od ovih ciljeva odustati nećemo i u to ime još jednom poručimo Plenkoviću. Ćao Plenkoviću, vidimo se vrlo skoro na sljedećem skupu. Saslušat ćemo ih, čućemo tu poruku, ali evo, današnji dan koji je dan, Međunarodni dan starijih osoba, mi smo iskoristili upravo onako kako treba, neko to iz politikanskih razloga, to je sad sasvim jasno, s obzirom na organizator, politička stranka koja se svrstala da podržava jednoga kandidata u predsjedničkoj kampanji, u okvir tog prosvjeda je jasan, to ne treba biti preko velika analitičar. Ovi isti koji podržavaju danas na prosvjedu Špiku koji se svrstao uz Milanovića, nije rasla mirovina ništa u njegovom mandatu, tako da mi je to malo smiješno da idete podržavati nekoga ko kad je bio premijer i napravio ništa. Ovdje imate vladu koja kontinuirano povećava, pomaže, daje pakete pomoći, obiteljska mirovina, minimalna mirovina, nacionalna naknada, novi obračun, izmjene zakona, sve su išle in favorem umirovljenika, plus da se mogu vratiti iz mirovine ponovo na tržište rada, pa onda onaj koji je upućen, a svi su umirovljenici, osobito ove ključni ljudi u udrugama i itekako upućeni ko je što učinio, ko je što napravio, tako da je tu stvar jasna. Evo, gospodine Primorac, kakva je pozicija umirovljenika? S pozicije predsjednika praktički im ne možete uopće pomoći. Smatrate li da je HDZ-ova vlada, vlada stranke koja vas podržava, napravila dovoljno? Pa vidite, i Hrvatska stranka umirovljenika koja me podržava, mi smo zajedno u sinergiji razgovarali ozbiljno. I moj prijedlog, jedan od prvih koji će biti, to je po prvi put u Hrvatskoj, da će osnovati ured za umirovljenike gdje će postojati osoba koja će se baviti umirovljenicima konstantno. Ne samo u periodima kad je potrebno, ne znam, izaći na prosvjed i slično. Ja umirovljenike ne dijelim. Oni su svi u Hrvatskoj jednaki, a plan koji sam predvidio i koji će odmah nakon izbora ići vladi vrlo jasno govori da ćemo ići na 100% usklađenje mirovina sukladno rastu plaća ili cijena. S druge strane, ovaj dodatak koji će biti, on će predstavljati 13. plaću i kao medicinar sam rekao da ću dignuti sve u suradnji sa jedinicama lokalne samouprave kako bi osigurali, omogućili što kvalitetnije zdravstvene preglede, ali kako isto vi to tako. Možete? Kako vi to možete s pozicije predsjednika? To stvarno nikakve ovlasti nema. E sad ću vam reći. Sad možete zamisliti što predstavlja ovo obećanje Milanovića koji je u sukobu sa vladom. Ja cijelo vrijeme govorim o sinergiji sa vladom, o razgovoru. I unutar tog sustava vi možete napraviti i ovo, jer nije predmet interesa vlade Republike Hrvatske da ne podržava umirovljenike, ali mora imati partnera za razgovor. Vi znate koliko sam perzistentan. Ali vlada to može bez predsjednika Republike. Gledajte. Vlada to može učiniti, evo, bez predsjednika Republike. I ovo što se tiče vlade i suradnje sa Hrvatskom. Da se razumijemo, HDZ je na vlasti 9. godinu. Da. Nisu oni na vlasti od jučer, pa da to nisu mogli što vi sad predlažete učiniti. Pa ovi porasti koji se događaju dok sam ja bio u inozemstvu, vidim da je zbog toga je partner postala Hrvatska stranka umirovljenika. Ja govorim o sljedećem iskoraku. Zbog čega bi ured predsjednika države ili predsjednik bio potpuno apatičan i gledajući kako je teško umirovljenicima. Ja želim u tom participirati. Pa reći vam još jedan primjer. Mi govorimo o demografskoj politici. Moji timovi su već danas izračunali. Iznenadit ćete se, ja dolazim iz sustava obrazovanja i znanosti. Dok mi ne osiguramo besplatne vrtiće djeci u Republici Hrvatskoj, ljudi neće imati motiva biti u Vrgorcu, ne znam, rubnim područjima Hrvatske. A znate koji je model? Koliko je vrlo jednostavno. Od 190.000 mjesta koliko je potrebno u vrtićima, Hrvatskoj nedostaje 40.000 u suradnji sa jedinicama lokalne samouprave, vlada to izgrađuje. Doći ćemo u poziciju da ćemo uz osiguranje sredstava koji je moj prijedlog
osigurati da 2 do 3 godine besplatni vrtić svakom djetetu i godišnje obitelji koji ima 2 djece osigurati 2400 eura da ostane u njihovom džepu. To su mjere o kojima ja govorim. Ako me pitate da li to su imam mjere proračun, koje su mjere vlade. Ali vi gledajte, nemate ni proračun ni ovlasti. Ali poslušajte za to. Me, ako me pitate da li to može napraviti sam predsjednik, ja sam rekao ne može, ali u suradnji sa vladom, radeći pritisak, pa valjda je i u vladi predmet interesa dobrobiti hrvatskim građanima. I mi smo već počeli u ovom smjeru ići. Dakle, nema šanse da ja kao predsjednik neću skrbiti o svakom čovjeku, a ne ovako deklarativno. Imate situaciju da predsjednik vrijeđa ljude, vrijeđa vladu, a očekuje da će riješiti probleme i daje potporu umirovljenicima. Nek mi dadne model kako on to misli riješiti na ovaj način. To je demagogija. Ovo što ja govorim je razgovor, sinergija i zajedništvo. Ovako nekako rekli ste nećete vrijeđati, da. Vaša će kampanja biti jako uljuđena. Točno. Može li se tako dobiti izbora? To je jedno pitanje. Da. Jer vidjeli smo zapravo sve druge kandidate, a sada ih je već dvoznamenkasti broj. Idu naravno i prema aktualnom predsjedniku sa svojom kritikom, idu u bitke i međusobno. Mislite li da ćete tako proći? Ja mislim uistinu da demonstracija grubosti, sile i agresije, da to nije prednost. Ja mislim da to pokazuje slabost. I Hrvatska je odlučila napraviti iskorak prema nekim vrijednostima koje su duboko satkane u hrvatskom čovjeku. Ja ću tako živjeti. Ja ne želim protiv nikoga nešto reći. Zbog čega bi neki ili predsjednik Milanović bio moj protivnik? On je u ovom konkretnom slučaju oponent koji ima potpuno drugu politiku od one koja je moja i njemu je vrijeme došlo da on ode. Ja sam vam ponovio. On nije moj protivnik, ali je prošlo vrijeme takve Hrvatske. Hrvatske vrijeđanja, nasilništva. I ja želim ovaj duh proširiti među druge kandidate samo zbog jednoga. Mi ćemo se viđati u živo. Da, nije ali korektno. Hoćete se sučeljavati sa Milanovićem i drugim kandidatima? Sa velikom radošću očekujem sučeljavanje sa predsjedničkim kandidatom Milanovićem. Sa velikom radošću. Ono što sam vas htjela pitati je, mislim da je sve to u redu, ljubav, da. Mir, ali izbori ipak nisu izbori za mis. Želimo mir u svijetu i tako je. Čini mi se da malo nekako slikate stvari previše ružičastim bojama. Da. Jednostavno, situacija u Hrvatskoj nije prebajna, nije sjajna. Sami ste rekli, vidjeli ste i umirovljenike. Vidite što nam je napravio kandidat za predsjednika Milanović. Da mi ovdje u studiju koji smo obradili sve teme, briljantno, u jednom uljuđenom razgovoru, već sada nismo dovoljno agresivni jer nismo dovoljno njega ili neko drugo izvrijeđali. Pogledajte da. Kakav je njegov impakt na društvo, čak i na u našoj emisiji. Meni se čini da ovoga nema potrebe da. Biti agresivni ili vrijeđati, ali mi se čini isto tako da kad nekakav porez, uvođenje poreza kojim će nekome izbiti neki novac iz džepa, nazovete domovinskim doprinosom, da je to možda onda... ispraviti, to vi moramo ispraviti. Aha. To je bilo u vašem studiju. Znači, da. Nikada ja nisam nazvao, ja sam rekao neki to zovu. Uh-huh. A ono kako ja gledam poreznu politiku, to oni koji imaju više, njima se mora uzeti kako bi se dalo onima koje je potrebno. Ono to što me zanima, baš sam to htjela pitati. S jedne strane, koliko je korektno i koliko vi podržavate namjeru vlade da s jedne strane uvodi taj domovinski doprinos ili porez na nekretnine, a s druge strane one koji se, ljudima koji žive ovdje, a s druge strane onima koji se vraćaju iz inozemstva, otpušta na 5 godina porez. Sad imamo tu, ja bih rekao, dvojaku situaciju. Mm-hmm. Idemo par riječi reći od ljudima koji su u inozemstvu. Dakle, hrvatska dijaspora je golema snaga u inozemstvu. To su ljudi koji rade, plaćaju porez za svojim državama i u konačnici kad dođu u Hrvatsku, za njih pravila treba biti jednaka, treba ih se motivirati i slično. To nema nikakve dvojbe. Ali hrvatska dijaspora je do sad toliko puta bila izvarana, omalovažena, a ja sam bio dio te dijaspore, da vam mogu konkretno reći... Koji je reći, izvarao? Pa ako imate vlade od početka hrvatske države, ako imate zakone koji se mijenjaju nakon što je potpisan ugovor i slično, a mi govorimo o 90. godinama, vjerojatno zbog nesnalaženja, vjerojatno zbog nekih drugih stvari, onda vi kao uložite sve ono što ste stvarili u inozemstvu, dođete u Hrvatsku, a doživljate je kao svoje domovine, osjećate se u najmanju ruku jadno. Ja sam imao desetke razgovora sa tim ljudima. I sada u konačnici, ako jedna ogromna populacija, ja neću govoriti o brojima 4. ili 5. generacije, ali gotovo identična sa populacijom koja je u Hrvatskoj, u fazama migracija,
a vidite kako se događaju, pa prirodna je stvar tim ljudima omogućiti da dođu u Hrvatsku i dati im nekako otvorena vrata da mogu funkcionirati. Ja sam ih vratio. 150 doktora znanosti iz inozemstva. Biste li poduprli dakle, taj prijedlog? Smatrate li da je u redu? Ja da, plaćaju, da ne plaćaju porez 5 godina na dohodak oni koji se vrate u Hrvatsku? Ja vam odgovor na to mogu dati samo kad sam upoznan s prijedlogima detaljno. Prošle su vremena kad bi ja davao odgovore. Prijedlog je već prošao vladu, on u redu. Da. Dobro, idemo vidjeti kako će u daljoj fazi doći i šta to predstavlja za druge građane Hrvatske, kako oni ne bi bili u nejednakoj poziciji. Ono što sam vas još htjela pitati, a vezano je također za ovaj napad Milanovića koji je išao prekjučer na vas, a to je njegovo sugeriranje vaših dobrih odnosa sa Benjaminom Netanjahom. Mi vidimo ovih posljednjih godinu dana, a posljednjih tjedana posebno jednu eskalaciju nasilja i sukoba na Bliskom istoku. Kako vi gledate na poziciju Izraela i na politiku Benjamina Netanjahua danas? Dozvolite mi sa dva aspekta reći. Prvi aspekt je mene kao čovjeka i kao forenzičara koji je među prvih nekoliko ljudi globalno sa mojim prijateljima iz Sjedinjenih Američkih Država i hrvatskim stručnjacima sam pokrenio postupak identifikacije koristeći DNA tehnologiju. Duboko sam potresen sa svakom žrtvom koja se dogodila, jer ja sam taj koji je participirao u identifikaciji, što je mene promijenilo kao čovjeka i shvatio sam šta predstavlja život, što smrt i koliko je važno živjeti čestito, dostojanstveno i nikada ne napraviti nešto čega bi se mogli sramiti. To je prva komponenta. Druga komponenta, to je pravo o čemu svi govore, Izraela na obranu. Terorizam je nešto grozno, terorizam je nešto što prijeti svima, pogotovo u ovoj globalnoj situaciji. Ako govorimo o tome, o priznanju dvije države, onda je potpuno jasno svima, a ja sam u kontaktu sa svim stranama, da će se to dogoditi kad to odluči Izrael i Palestina. Mislite li nakon ove eskalacije, nakon činjenice da su deseci tisuća ljudi ubijeni u godinu dana, da su deseci tisuća poginuli, da imamo jako puno civilnih žrtava, mislite li da postoji uopće opcija da se u sljedećih nekoliko desetljeća dogodi međusobno priznanje i dakle taj scenarij od dvije države koji bi uključivao Izrael? Reću vam dobru vijest. Bivši izraelski premijer Olmert zajedno u suradnji sa nečakom Yasser Arafata su već počeli mirovne procese koji idu paralelno s ovim službenim kako bi pripremali nekoliko stvari koje su ključne. A prvo oslobađanje zatočenika od strane Hamasa, a druga stvar govoriti o zajedničkoj budućnosti. Ja još nisam došao i upoznao jednog Izraelca koji želi rat. Isto tako normalni ljude iz Palestine. Ali ovaj rat će završiti kad se dvije države dogovore i kada tu presude globalni činjenici. Ja bih rekao, jedan od njih je ključan Sjedinjene Američke Države. Ali budite uvjereni, ovo što se događa i Ukrajini, i Izrael, duboko je potreslo čelnike najmoćnijih država. Ja sam nedavno bio sa indijskim premijerom Modijem, jednim od najutjecajnijih ljudi svijeta, i vidim da će se oni digniti na zadnje noge kako se ne bi ugrozila svjetska stabilnost, jer to nikome nije predmet interesa. Ne daj Bože ono o čemu se priča ovih dana, da ne bi se dogodio nuklearni rat ili slično. Dakle, ljudi koji vode svijet su svjesni te činjenice, sve je mobilizirano da se to nikada ne dogodi i zapravo da ratni sukobi koliko god moguće da počnu tihnuti. Pred krajem ovog našeg razgovora željela sam da prožemo i nekoliko zadnjih svjetonazorskih pitanja. Mislim da su važni kad se ljudi odlučuju za predsjednika, na kojim pozicijama stojite. Vi ste rekli da ste, ako se ne vjerujemo u jednom intervju, konzervativni liberal. Ili liberalni konzervativac. Ili liberalni konzervativac, vjernik ste. Vjernik možete li se zamisliti da klečete, evo jučer u subotu, na Trgu bana Jelačića za ciljeve kao što su čednost žena, povratak muškog autoriteta u obitelj? Moj stav je vrlo jasan oko toga. Dakle, u društvu demokracije ja sam uvijek protiv zabrana, ali za odgovornost. Kako se ja ponašam, to je moja stvar i ja kad idem se pomoliti, ja to radim u crkvu. I to je početak i kraj svega. Razumijete li one koje kleče na Trgu bana Jelačića? Ja, kao predsjednik svih, ako ne mogu razumjeti potrebe svih građana, onda sam na krivom mjestu kao sljedeći hrvatski predsjednik. I mislim da je dijalog upravo to što ja zapravo želim čuti od svih političkih opcija koje su toliko slične u Hrvatskoj, da zapravo kad uđete u bit se iznenadite koliko oni imaju zajedničkoga i koliko je malo potrebno da se to zajednički akumulira. I to će biti moja uloga. Ja dobro, ali znam. U društvu postoje ljudi, naravno, u svakom društvu, pa i u Hrvatskom, koji su na različitim pozicijama, različito točno, gledaju točno na stvari. Zanima me koja je vaša pozicija. Biste li bili za zabranu pobačaja?
Ja osobno kažem da život počinje začećem i završava prirodnom smrću. Hrvatski zakoni su jako dobro sve definirali, pobačaj. Žena je ta koja odlučuje o svom tijelu, a najlicemjernije kad su to jednu mučnu situaciju uključe muškarci i počnu razgovarati o tome kako bi se žena trebala ponašati. Medicinski potpomognuta oplodnja. Koliko radosti u svijetu se dogodilo zbog toga? Koliko radosti? Koliko djece i sretnih obitelji danas živi i hoda ulicama? Što reći osim toga? Je li Hrvatska trebala zakonom zabraniti pozdrav za dom spremni? To je jako dobro definirano i ja sam niz puta rekao, svaki put kad se vratimo u područje Drugog svjetskog rata, ja sam zabrinut da ti ljudi ne žele dobro Hrvatskoj. Mi smo u nekoliko navrata i u zakonu o prekršajima definirali kroz točku 5, točno, mi imamo naše vijeće koje se bavi pitanjima svih totalitarnih režima koje je vrlo jasno definirali. Imamo Ustavni sud koji je zauzeo svoj stav da taj pozdrav nije sukladno sa današnjim ustavom i slično. Ja ću biti čovjek budućnosti, ali ću uvijek vrlo jasno govoriti o onome što ja mislim, bez obzira kakva će biti cijena. I bit ću čovjek budućnosti Hrvatske. Vratit ću se na jednu stvar koju ste rekli. Bili ste ministar u Sanaderovoj vladi i dali ste ostavku nezadovoljni, ako se ne varam, proračunom koji se smanjivao u vašem resoru znanosti i obrazovanja. Ali me silno zanima, rekli ste nedavno kako vam se gadi svaki kriminal i korupcija i ljudi koji u tom sudjeluju. Jeste li ikad išta primijetili? Jeste li u ponašanju Ive Sanadera primijetili da se odvija neka korupcija, nešto u pozadini, u samom HDZ-u? Jeste li primijetili satove koje nosi? Jeste li kao ministar komentirali s kolegama možda da nešto tu nije u redu? Zapravo vaše pitanje je sjajno. I dozvolite mi reći, prvo ja kao osoba koja se uključila od početka u Domovinski rat bi se sramio da je bilo ko u mojoj blizini vezan za bilo kakvu korupciju, bi se sramio svega onoga i mog života. I ne bi imao snage hodati hrvatskim ulicama zbog ljudi koji su dali sve, a Domovinski rat je svetinja. On je naša istinska prošlost i naša budućnost. I sad pogledajte u tom kontekstu. Nakon 6 godina mog mandata, a vodio sam jedno od najvećih ministarstva, drugo po veličini, sa ogromnim proračunom, na kraju je bilo oko 13 milijardi kuna, blizu 2 milijarde eura. Nakon svih evaluacija, inspekcija i sve što je rađeno, dođete da je Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta, kako se zvalo, nema jedan zarez da nešto nedostaje. Znate zbog čega? Zbog toga što su ljudi shvatili da moja narav, moja osobnost je takva da nema dila, nema trgovine. I zbog toga ja danas nakon 15 godina mogu sjediti ovdje ponosno ispred hrvatskih građana i govoriti o Hrvatskoj koju ja hoću. Inače, i koju želim. Inače, kako bi bilo moje pravo da ja nisam svjedočio sa svojim djelima? I da sam bilo kada, bilo što vidio, budite uvjereni da bi prvi reagirao na to i tako će biti uvijek. Znači, niste primjećivali ništa neobično? Niko nas nije znao. Ne samo to, nego imate drugu jednu stvar koja je vezana. Ja kad sam odlazio iz vlade, ja sam tada bio u poziciji praktički da se na samom vrhu, najpopularniji ministar, i zbog principa u tom trenutku kad mi se dogodilo da sve ono što sam gradio, u kratkom vremenskom periodu smo izgradili 350.000 metara kvadratnih prostora na sveučilištima, oko 311 škola, 200 školskih športskih dvorana i digli broj visoko obrazovanja sa 7% praktički danas na iznad 20%. I da mi netko kaže da će mi rezati proračun, a stvarili smo državu znanja, uveli 2 strana jezika, državnu maturu, Hrvatsku pozicionirali ispred 12 država članica G20 skupine koja imaju 85% svjetskog kapitala, ja sam rekao ne. Jer bi srušio sve ono što sam do tada gradio. I meni je bilo puno časnije, doduše bolno, otići, uzeti svoje stvari, isprazniti ured, vratiti Sjedinjene Američke Države, ali nemojte zaboraviti, jednu lipu nisam uzeo, odrekao sam se imuniteta, saborskog mjesta, plaće i svega. To je Hrvatska koju ja vjerujem. I zato sam čist. Ali je činjenica, da, ali evo, vi govorite o tom gađanju prema korupciji, ali je činjenica da evo u zadnjih 10 dana ili 15 dana imate 2 uhićenja visoko pozicioniranih HDZ-ovih dužnosnika sa sumnjom na korupciju. Imate činjenicu da vas podupire stranka koja je pravomoćno osuđena za te stvari. Imamo jedan zgodan komentar. Je li vam to smeta ili to smeta toj vašoj kampanji? Da, imamo jedan zgodan komentar na to. Prije što ću doći u emisiju, su se potrudili ljudima i popišu poziv, točno popis ljudi iz SDP-a, iz drugih stranaka koje su uhićene, kako bi se moglo parirati uhićenjima ovih ljudi. To je sramota.
Ja da danas optužujem Zorana Milanovića jer je njegovih 6 ili 7 najbližih suradnika osuđeno, je bilo katastrofa. Ne, ja vas pitam, jel vam smeta to da u stranci koja vas podupire i koja vam je dala vjetar u leđa za ovu kandidaturu, očito postoji dalje te tendencije? Potpuno vam je ista situacija sa bilo kojom strankom danas u Republici Hrvatskoj. Ali u njima sjede časni, pošteni ljudi. Ne možemo mi na osnovu par ljudi procjenjivati što se događa. Pa imate u obitelji situacije koje se događa. Dakle, vrlo jasno, kogod čini nešto protuzakonito, bio on član obitelji, bio član stranke, bio on član sveučilišta, bio on član sportske organizacije, njemu nema mjesta u mojoj blizini, vašoj blizini. To je Hrvatska za koju se zalažemo. Inače, ovo sve je jedna ogromna laž i prevara. I zbog toga sam rekao, na ovom mjestu mogu sjediti ljudi koji za sebe svjedoče svojim djelima. Evo, za kraj našeg razgovora rekla sam 10, ako se ne varam, kandidata je trenutno u utrci. Koliko zapravo tako veliki broj kandidata šteti vašim šansama za drugim krug? Puno ih je jako na tom desnom spektru. Pa ono što ja mislim da je jako važno da danas u Hrvatskoj svatko ima pravo participirati na izborima i dati ono što najbolje može dati i poslati svoje poruke u izgradnje demokratske Hrvatske. Ja to pozdravljam. Ali nadam se da nećemo imati ono što bi znali reći trojanske konje koji imaju potpuno drugu svrhu što se tiče ovih predsjedničkih izbora. Vidite li ih sad već? Pa ne, ja se s time ne opterećujem, ali vrlo brzo će se pokazati ako su takvi. Ali ja nikada ne bi mogao ići u predsjedničku utrku da nekom naškodi. Nikada. Niti bi to dozvolio sam sebi zbog svog digniteta, ali inače ovo što ste rekli, apsolutno pozdravljam sve koji imaju nešto reći da izađu. Pa to je demokracija za koju se zalaže. I jedino ispravno. Hvala vam puno što ste bili gost Točke na tjedan. Hvala vam od srca. Mr. Koren, welcome and thank you for taking the time to talk to N1. Thank you, Mila. It also is a great pleasure to be here. We're having this conversation on Friday, prior to the anniversary of October 7th Hamas attack on Israel, which resulted in 1,139 people, I don't know if I have my numbers correctly, who were killed, and almost 100 still being held hostage with uncertain destiny. So a whole year later, these people, almost 100 of them, are still out there. Tens of thousands have been killed in Gaza, and the new military action started a fortnight ago in Lebanon. Can you try and explain how do you think, or how much do you think the Israeli government and IDF have been successful in achieving their goals in the last year? Well, of course, it's going to be a very tragic anniversary, full of grief and sorrow, also full of contemplating about what happened, how happened. But we were busy dealing with consequences, first of all. I'll start with the hostages. Any given point of time, Hamas, if Hamas can be at all a reasonable, let's say, pragmatic actor, could have released them. Okay, we had one deal. But then they preferred to go for maximum, and we have the situation. To try to release those hostages, even if we have some intelligence, which is not necessary, is a risky business. But still, it's a priority. I think it's one of the highest priorities of this war. The second priority, of course, is to prevent of Hamas regaining the possibility re-emerging from the situation, is capable to launch such attacks also in the future. It's an unprecedented war when it comes to Gaza. Indeed, no one could believe that it will take so much time. But why? What are the main reasons that it took so much time? Well, it's about caution. I mean, people maybe don't realize it. We're trying to explain it again and again. So, of course, there are casualties, the unintended
collateral damage, like in any war, at least wars that are waged by democratic countries. It wasn't avoidable, not in Afghanistan, not in Iraq, not in other places. Your people, your military knows about it. So that's one of the reasons we should be very careful, because of the explosives, IEDs, because of the tunnels, and because of the concern for the life of the hostages, and because of the expectation that we have, and I'm speaking also as ex-officer in the Israeli army, to follow the law, to follow the international humanitarian law, the laws of war. So we at any given point, despite what people are claiming, we never used carpet bombing and stuff like that. If to use carpet bombing like it was done in Halep by some other countries, we could have probably finished it a long time ago. Still, there is a devastation, but this is the price of what Hamas did on 7th of October. And again, and again, and we are thankful to our allies, to our friends, including Croatia, for calling again and again for immediate release of the hostages. They could, you know, the deal was on the table. Is it still on the table? Is this still end game? I don't know. Some of the points right now, sorry for being, it's not a laughing matter, of course, but it's a situation, and there is no one that answering on the other side. So there was a way to communicate in the past through different intermediaries, Qataris, Egyptians, Americans very much on top. But right now, there is no communication. No communication. No one knows even whether Yahya Sinwar, the leader with the double hat of being murderous military leader of Hamas, but now also a head of the so-called political wing. So at this point in time, what is the end game for Gaza? Well, the end game for Gaza contains three elements. One, as I mentioned before, is release of the hostages. If there will be, again, a deal, if there will be someone to speak about this deal on the other side, we are always ready to consider, and we always participated in the meeting hosted by Qataris, Egyptians, whoever. Second is to prevent, as I mentioned before, Hamas from reemerging. From the military point of view, and that's probably we almost finish in this part. This objective of eliminating, I remember, I think our Minister of Defense last week mentioned like 23 of 24 battalions of Hamas is very much relevant. They have really very limited capacity to fight. Mm-hmm. It's like a guerrilla warfare. So Hamas has been hurt badly in this aspect. Hurt badly, and again, we have to reassure that it will not reemerge, because if the smuggling of the weaponry will continue, then it's just a matter of weeks or months, and it will be capable to launch attacks again. Which brings me to the third and last element, which is critical when it comes to Gaza, people calling it day after. It's very hard to understand how it can be done, but the objective, at least what we see as a roadmap for the day after, is to de-radicalize Gaza. It's about education. It's about dealing with the situation that the international community unfortunately failed. There were some attempts. I'm thinking about, for instance, UNRWA schools, where the education for hate, education for the need to destruct Israel was a given fact by employees of Hamas. But do you think that this is, will it be possible to stop this right now when practically every family was hurt in Gaza? Not right now, no. No. It will be a long transitional period. And this long transitional period that may have this guerrilla warfare effect, but will be much easier for us to deal on the other side, with the other side. I don't know how much it can long. Some ex-politicians, ex-generals, speaking not in terms of months, but years. It means stabilizing Gaza
hopefully together with assistance of international community, definitely when it comes to humanitarian side of assistance, but very much also, sorry to say, cutting the grass. We cannot allow for Hamas reemergence. It sounds hard, but Palestinians against the war is not against the Palestinians. The war is against the radicals, in this case it's Hamas and another small organization which called Palestinian Islamic Jihad, two proxies of Iran, funded by Iran, financed by Iran, trade by Iran, and supplied with weapons by Iran. So if the Palestinian population, despite the tragic circumstances which is now there, will feel that this is not a way to continue, but rather they should approach another peaceful way, then maybe in a much distant future, I'm not speaking in decades, of course, but I'm speaking in a situation when maybe also a Palestinian leadership, a new leadership, new type of leadership will emerge, which will be able, like, take a different, but to some extent similar case of Egypt after Yom Kippur War. I mean, President Sadat at that point of time realized that, you know, military way to destroy Israel is impossible, and there was an opportunity to launch the peace process with Egypt. It took another 5 years, and we had peace agreement, by the way, which shows, together with the peace agreement that we have with Jordanians and Abrahamic Accords, that there is a way out. I mean, it's not the terror and the violence shouldn't be the priority. Unfortunately, I don't want to be a pessimist. I'm always, I think Israel is an optimist in a sense. The public opinion polls made by the Palestinians still show that Hamas is the dominant force on the street, Palestinian street. If there will be elections taking place, they will lead, whether in the West Bank or in Gaza. And having in mind this is a terrorist organization, recognized as terrorist organization, the question rolls also towards the Europe, and especially those who call for the recognition of this state. We'll get to that part later, since we have different voices. So it was voices. Only about Gaza. Yes, different voices about the recognition also coming from Croatia. I will get to that topic. But I would like to stay in Gaza for a while. Israel does not believe or does not think that it is legitimate about the numbers of casualties being provided by the authorities in Gaza, nor the UN agencies. What are your numbers? How many people in Israeli, under your information, have been killed in Gaza, and what is the ratio Hamas fighters to civilians? Well, some again, it's a question which doesn't necessarily lead us to a positive outcome. Any single life of uninvolved is, of course, a tragedy. Yes, but tens of thousands of those are... But military experts, including external experts, basically trend to say that information that comes from Israel is by far reliable comparatively to the information that it comes from so-called Ministry of Health from Gaza, which is Hamas operated. We assume that probably, if not 50%, that 40% of this number are militants, are the terrorists. We know more or less how many we killed. Keep in mind that, except for the very rare cases, they're dressed in civilian uniforms. So, sorry, not the uniforms, they're not dressed in a military way. So it's very hard even for the operating unit of IDF to distinguish with a young guy who is with sneakers and jeans, and whether he's a civilian, or the only way is to see that he carries a gun in his hands or RPG. So a lot of those people being evacuated later to hospital already without the RPGs and without the guns, they are declared civilians. Or they are declared in general statistics. Now,
There are military historians who more or less, in retrospective, after the recent wars of two decades that took place in the Middle East, including in Iraq, with the American and NATO involvement in Afghanistan, they know more or less what is the number of casualties, of the civilian casualties, and our ratio is better. Mm-hmm. Which is still, it doesn't make a sense. Hamas could stop not only for the deal to release the hostages, but to save the lives of their own people. And it brings us to this already so many times used word of human shields. They hide, they put their ammunition. They deploy their units just near the civilian infrastructure. Mm-hmm. According to the laws of war, such an infrastructure becomes a legitimate military target. Mm-hmm. And from there, they shoot on the civilian targets in Israel. So it's a double crime. And they don't care. They simply don't care. And people, unfortunately, outside, okay, I'm speaking about Western liberal countries, that don't bother them. They say, yes, but Israel should stop. And to stop what? To come back to status quo ante? Yeah, we are expected to stop. We are the strong power. Israel should stop mm-hmm. for humanitarian reasons. Mm-hmm. I respect those reasons. Mm-hmm. We allow for UN to operate humanitarian organizations, NGOs. But if we stop, it means it was just another vicious cycle of violence that we lost and the Palestinians lost. We mentioned both in the beginning of the conversation that every human life should be a reason enough to stop and try to search for a viable solution. Yeah. Tell me about the role of the United Nations. You have come I think the relations have gone to their worst phase with declaring the Secretary General a persona yeah. non grata in Israel. Why won't you let the UN agencies operate in Israel? They have been strong condemns to Israel about the humanitarian aid not getting through. I think it's less about the system. It's more about how it's composed and its member states mostly. It's not about the apparatus. We coordinate with apparatus on a daily basis. It's possible for the journalists, foreign journalists, to visit this coordination place where officers of COGAT, this is the coordination mm-hmm. part of the Israeli army, sit on a daily basis with the presence of all relevant UN and non-UN, also mm-hmm. NGOs. Mm-hmm. How to do the next day? What are the plans, how to ensure that IDF is not operating there. So it's done. Our issue is that UN, we have a respect, and I worked at least in Geneva for full 3 years covering as a younger diplomat. It's full of contradictions, and it's very much about bashing Israel all the time because of its own composition. Majority of countries are so-called global south. Sometimes they were called a non-aligned movement. Mm-hmm. Some of them are not democratic, maybe majority of them not democratic. It represents the whole world. And it presents a whole world, which is unfortunately and not a favorable arena. Now, sometimes high officials of UN take this in account and trying to be balanced. You cannot balance because between the democratic state with democratically elected government and a terrorist organization. It took time, even for Secretary General, to mention the word Hezbollah. It was so cautious. Hmm. And that actually, some of the resolutions that were adopted in UN didn't bother to mention what happened 7th of October. Because it's possible to adopt also a resolution that mm-hmm. the earth is flat because of majority. Well, yeah, the process of decision making in UN is well known, and it's not a place where you can
make a decision. It's more like of a stand where you give your opinion on the global stage. Sure. I'm sure you would agree. But to make sure that I understood you correctly, there are no problems with agencies operating on the ground. Except for one. Which UNRWA. Is? Mm-hmm. UNRWA, it's a unique case. It's the biggest agency that operates in the Middle East, and it was established to serve only one group of refugees in the world, and this is the Palestinian refugees. For all millions of other refugees in the world, there is another agency, UNHCR, mm-hmm. which is also present, by the way, mm-hmm. here in Croatia, taking care of refugees who arrive to your country. So you see this as a political agency? Of course. It's the same, like I mentioned to you, regarding the flat earth. You know, you can adopt something which discriminates Israel in advance and perpetuates the conflict. The fact that all other refugees in the world, their status may be for 1 year, not more. In the case of Palestinian refugees, it passes from grandfather to son, to grandson and granddaughter. So it's basically perpetuate the issue of the Palestinian refugees. That's one issue. Second issue is that they employed Hamas operatives. They employed terrorists. We provided them with the list of people who even participated in 7th of October raid, in murdering, beheading, raping. We expect them at least to recognize this fact and to kick out these people. Otherwise, and I mentioned to you before, the issue of education. You know, we had a case that we successfully eliminated head of Hamas in Lebanon just last week or beginning of this week. He had master and was in charge of education in the Palestinian camps. But he was a Hamas operative in Lebanon. And it's very unfortunate that the agency is not taking responsibility. We would be more than happy to continue cooperation with UNRWA. But at least they should be to take some responsibility, to say, yeah, we will ensure that, of course, Palestinians will be employed, but no one will be employed and being part-time job or terrorist. Is Israel, in your opinion, ready now to talk to the International Court Tribunal in the Hague? How do you see this situation resolving in the future? I will not go too much into details because also I'm not a lawyer, but I can confirm that recently, we channeled to the Hague, to ICJ, our very clear position, the written form. They're studying it. So there is nothing more. Again, we feel that this is a discriminatory case launched by some countries, basically, that, you know, they have a long record of being anti-Israeli. Well, so we feel very much confident. Unpleasant, but confident regarding also. It's part of the political warfare. It's part of the UN system. It's very easy to mobilize. It's very easy to put pressure on Israel. And again, we are saying the only Jewish state surrounded by 22 member states of the Arab League and many more of Organization of Islamic Countries, from Mauritania till Bangladesh and Pakistan. And it is a geographical and, fact. And and we are the only democracy. And we are now under the scrutiny of the international court. That's how it goes. That's how it goes. Why did the government choose this timing to accelerate the war with Hezbollah? Was it pre-planned? And what was the switch? And what comes next? Well, it's connected to the to two, I would say, issues. First, the immediate objective is to allow for the civilian population, internally displaced, 60 to 70,000 Israelis in the Galilee, which is the northern part of Israel. All of the tens of kilometers of border with Lebanon, to be able to come back to their homes, whether it's towns like Kiryat Shmona or Metula or many other kibbutzim who just sit on the border like we had with Gaza on 7th of October.
Now you ask how come now? As I said, two issues. The task that I just mentioned, but also ask yourself which country will allow not only for such lengthy period of its citizens being refugees, but also continuously being bombarded. I mean, 8th of October, Hezbollah decided to join Hamas, helping the brotherly Palestinian population. And seeing that on a daily basis, they're shelling those towns and kibbutzim. There are hardly homes left unaffected. We will need to rebuild everything. And we needed just to prepare the campaign. We took time. There was a lot of pressure also of the population in Israel, expecting of government to react much before. And I think we show what we are capable to do when it comes with the Hezbollah. The solution there... What's the end game here? The end game is well known to everyone. The end game is implementation of Security Council Resolution 1701, which one of the elements of this resolution expects of Hezbollah to pull out to the north of the border from Israel beyond the Litani River, which in most of the cases make it harder for them to use anti-tank missiles, despite the fact that some of them already have a range of 10 kilometers, because in most of the places Litani is much to the north. And secondly, being incapable to launch such attacks like Hamas did. Okay, that's what we are doing right now in having IDF presence in the southern Lebanon, just in the vicinity of the border. Okay, we found all the tunnels there. We found piles of ammunition. So you think that they were preparing the same attack? Hamas did? Oh yeah, we have their documents. There were statements made by Nasrallah. He was speaking about many things. Mm-hmm. Sometimes it was fantasia, what's called. Yeah, but the Lebanese foreign minister said a couple of days ago to CNN that Nasrallah was ready to talk peace with you before he was murdered. Well, a resolution was adopted 2006. We never got the only thing that maybe Lebanese foreign minister relates to. There were numerous attempts supported by us of different intermediaries, mostly special envoy from United States and special envoy from France, coming and going, coming to Israel. Israel saying yes, they're going to Beirut. Nothing happened. Hezbollah continued the fire, the rockets. So now we think actually the situation is much better. Hezbollah is weakened. Again, I'm not saying that we destroyed Hezbollah. They have great, unfortunately, arsenal of missiles supplied to them by Iranians over the years. And this is not the first war that you're having with Hezbollah. That's why I'm asking. What? How far are you prepared to go this time? Again, to the resolution. Right now, the priority, as you see from military point, we basically do two operations. One air operation is to target the leadership, okay, including in the last 48 hours, and also to target resupply of weaponry. Mm-hmm. So we destroyed a tunnel that was on the border between Lebanon and Syria just in the last 24 hours. Mm-hmm. Which was used again by Iranians to bring more weaponry to Hezbollah. And then the second way is in a ground operation, which is limited by scope. We are not going to march to Tzor or Sidon, but rather we are staying close to the border with Israel. That's it. Mm-hmm. And now it's maybe an opportunity also for the negotiators to start thinking about the way to convince, and maybe I'll finish, I'm not sure if you had in mind to ask it. We are trying to say to our friends in the West, there is one effective way to stop, in the case of Hezbollah. They're listening only to their masters.
Their ambassador is Iran. Mm-hmm. Okay. Today, I think foreign minister of Iran came to the burial or whatever of Nasrallah. Nasrallah. Mm-hmm. Whatever the reasons he came. If Iran will feel under, I'm not speaking about our military pressure, but under Western pressure, that he says something to lose, I think they have also in the interest to save Hezbollah from destroying itself. Mm-hmm. By countering Israel on a daily basis. That's the logic we think that still exists in Tehran, in Iran, which can be good for everyone. Of course, we will get to Iran. Just one more question. Us journalists always have the people and the public in the first, in the scope. The biggest fear that the people of Lebanon now have is becoming the new Gaza. What is your message to them? Well, we know something about Lebanon much more than people in Europe, maybe with some exceptions. First of all, most of the people of Lebanon don't support Hezbollah. Hezbollah is recognized definitely by Christians, but also by the Sunnis as an agent of Iran. Mm-hmm. Iran is not working for the interests of people of Lebanon. Mm-hmm. Lebanon used to be a prospering country. And since Hezbollah came to power there and became a dominant force also politically, basically agenda of Lebanon, prosperity of Lebanon was hijacked. So we have a lot of sorrow for those people. Like in Gaza, we were warning well in advance, please evacuate, please leave. We don't blame you, but the fact that all of a sudden Lebanon villages were packed with the Lebanese weaponry, sometimes missiles, cruise missiles, we provided the information, the civilians were inside of the houses. You don't expect the civilians in Beirut to go and clean the weapons from South Lebanon. Again, it's hard to conceive, of course, in peaceful Europe. But when we are saying, please be beyond the radius of 500 meters from the target that we are going to attack soon, and there is some time given, 1-2 hours are given for people to leave. Mm-hmm. That's the only way for us to deal with the bunkers of Hezbollah, which are in the center of Beirut. Otherwise, we will need troops there, and it will be bad for us and bad for them as well. So there is no any way that someone out of this compassion can advise us what to do. If there was a magic way, magic wand, we are saying the only magic wand is put pressure on Iran. Mm-hmm. Let Iran feel the price for actually using this ring of fire around of Israel with the Houthis in the south, mm-hmm. Gaza, Palestinians, Shia militias. Now they bring Houthis also to Syria. Can you believe it? Mm-hmm. Militias in Iraq. By the way, some of those people, they are not local Shiites. They are Afghani refugees who found refuge in Iran because they are Shiites. They are persecuted by Taliban. Mm-hmm. So the men were offered money to come and fight against Israel. There. And Hezbollah, the most powerful. You said, let Iran feel the pressure. So for the last couple of days, we've been talking about the response that is coming from Israel. What's at stake? What is Israel weighing in right now in order to make such a decision? I'm sure you're aware of the fact that the third war is now the narrative that is being pushed around, depending on the intensity of your response. Well, first of all, what can be done? I'll just give one example, because again, people not following, not necessarily understanding what is the sanctions, what kind of sanctions, on what part of the Iranian economy. And there were many sanctions introduced also because Iran, to remind people, helps another country in the war against Ukraine. So there are many sanctions anyhow in Iran, but apparently it's not enough. We communicated a long time ago to all the European capitals and to other friends. Take one case, designate Iranian Revolutionary Guards as a terrorist organization. It will be a very strong message. Some countries did it very recently.
Canada, Lithuania did it just 2 days ago. We expect of European Union to do this step. It's not declaration of war against Iran, but it's very clear message because there are even legal justifications for that, as Iranian agents operated by this head of the snake, of head what we call axis of evil from Tehran, also operated agents on European soil. It can be what Israel will do, that's you probably would like for me to say. I know you can't say that, but is this a precondition for your response? I don't know. I don't know. I know that maybe it's one of the considerations. By the way, we are saying about it even before the last attack, 2 days ago, 3 days ago from Iran. So there was there wasn't a necessity to wait for this attack to realize what Iran is about. It's not about the Iranian people who suffer from their own theocratic regime. It's about mostly the Ayatollahs and the revolutionary guards. They should feel the pressure from the world, and hopefully they will step back. But we're still considering to retaliate, of course. And with what support from the United States, the latest news that we have, and I'm repeating, we're having this conversation on Friday, is a statement from American President Joe Biden that says that the United States, of course, supports Israel, but not without conditions. There was talk about hitting the oil reserves versus meddling with the nuclear capacities. Yeah. We have a lot of respect to American administration. America helps tremendously. America deployed again in the recent weeks a substantial force, a naval force and otherwise. But it still didn't work. I mean, there were so many messages sent ahead of the latest Iranian missile attack on Israel. Don't do it. Don't do it. Don't do it. Coming from different places. From Brussels, from Paris, from London, from Washington. Maybe some other countries as well. Regional players. Some of them are good friends of Israel in the Gulf. And still, they have this obsession, and it just proves the fact that they care for their proxies. The reason, as they present it, they're revenging on the death of two leaders, one of Hamas and one of Hezbollah. And those are terrorists. So, I mean, we don't have questions anymore. We know with what kind of country we are dealing. It's important that the Western countries, including in Europe, including Croatia, will realize what Iran stands for. And what about Croatia? This is my last question. I know we can talk about this situation in the Middle East for hours, which is kind of equivalent to the intensity of what's going on over there. The president and part of the political parties are demanding the recognition of Palestine as a state. What is your comment on that? I will repeat what I already mentioned in my interviews in the last few weeks. Of course, it's a sovereign right of any country to make decisions. We have a lot of respect to Croatia. We have great relations. And we, first of all, thank Croatia for the support of Israel's right to protect its citizens. And as I mentioned, also to a call to release the hostages immediately. Look, Palestinian state was recognized by some countries in Europe in the past, mostly in the Eastern Bloc. So it was kind of an inheritance that the new democratic country decided to keep obligations they made. At that point of time, it was fair enough also because the peace process was still outgoing. Now it's only four countries. Europe is much bigger. And those four countries, each one of them have their internal reasons to push for this. Okay, I'm not going to speak why here, that it's little bit differences, but we don't think that Croatia, for instance, is exposed to the pressure of the population that cares so much for the Palestinians
and they are part of the electorate, like it happens in most of the West European countries. Okay, we have to respect this, let's say, internal democratic processes. But it's cynical, because to make it now, at this point of time, A, it will not lead even by one second, minute or centimeter to the peace process. Mm-hmm. So what are you doing? If you're declaring now, we recognize Palestinian state because what? Because you care about the 40,000 that are claimed by the Palestinians that died there. Even if it's 20,000, which is tragic as well, even if 2,000, it's about the numbers, it's about compassion, but it's not about bringing chances of peace. So it's a price, because otherwise it plays into hands of the terrorists, it plays into hands of Iran, because it's put pressure on Israel. It blames Israel. You are the responsible for the situation. We give the price to the Palestinians on their suffering. I don't know. I don't think it would be a prize for them. It's a tailwind. It's a really tailwind. Yehia Sinwar was very much thankful for these steps that were made by some European countries. And again, it's not a place to open why left parties in Europe, including in Croatia, put this on the agenda. But maybe they have nothing else to offer. Maybe. Mr. Koren, thank you very much for talking to N1. Thank you, Mila.